iskreno volio bi da jednog dana moj sin um, kaže kada ga pita ko je njegov heroj da kaže njegova mama to bi baš onako voleo zašto mama? zato što mama je pravi heroj brate broj dva Srđan Bugičević dobar dan Zdravo, uzbuđeno maksimalno Odlučio sam, a ti me nekako u ovaj, usmjeri. Ne želim puno pričati, ne želim biti ovaj, nekonkretan. Idemo direktno danas. Može? Apsolutno. Ajde, idemo dati što više vrijednosti ljudima. Prvo pitanje od Madrita u glavu. S obzirom da si proučavao tu tematiku godinama, a mene je to pitanje jako intrigira, čitav moj život, šta si naučio o ljudskoj prirodi? Da je lako manipulativna. U svakom obliku. Bilo u dobrom, bilo u lošijem obliku. Da smo... Da naša percepcija realnosti se veoma lako oblikuje i modifikuje još od malih nogu. I da mi u nekom stadiju treba da preispitamo da li je sve to onako kako su nam rekli da jeste i da vidimo da li to u skladu s onim što mi možda želimo budemo u životu i da vidimo kako to promenimo. Jer ako gledaš kroz istoriju razvijenja ljudskog mozga, generalno i naš, naš kao, kao, ličnosti, radi se o tome da većina stvari je oblikovna ljudi oko nas. Društvo u mi odrastamo, škole koje idemo, mediji kojima smo okruženi, bombardovani različitim informacijama. Jer mi kada smo dece, volim da kažem s neke strane, da najteži deo programiranja leži u tome što nastaje u fazi kada mi nismo svesni toga. I sa neke strane percepcija našeg života zavisi od percepcije ljudi oko nas, jer oni nam i oblikuju. Znaš, ovo je dobro u životu, sin, ovo je loše, ovo je um, zlo, ovo je dobro, ovo može, ovo ne može, ovo su prave vrednosti, ovo su nisu. Navijamo za Dinamo, navijamo za Hajduk ili Partizan zvezda, ne znam, volimo ovo, ne volimo ono. I to je sve nastalo jer mi kao deca nemamo sposobnosti, izaberemo dok taj neki analitički um se ne stvori u nama 12-13. godini, nama se tako percepcija obliko od ljudi oko nas, koji nam kasnije možda vratno ne služu životu. Znači da smo mi sa neke strane izmanipulisani, onako kako je drugima odgovaralo. Sada recimo, kao ono opečeni roditelj, sin koji u ovom ima svega tri i pol mjeseca, ja smo i sada počeli da negujemo, ajde da kažem, tu njegovu bož, božanstvenost. Djeca dolaze ono, kompletno božanski na ovu planetu i da probamo sad da mu govorimo da nikada ne zaboravi to u sebi. I da Varem se, nadam da ću ga učiti recimo da konstantno preispituje sve što sazna. Znaš, da vidi šta će njemu u kasnom životu, da potraže neku svoju istinu, koja god to istina bila. Znaš, ja se mm. si ti promijenio svoju percepciju. Mislim da ono što si rekao da jeste, shvatio si u nekom trenutku da nije. Da ono što neke stvari ne odgovaraju, pa si počeo da se preispituješ. A recimo to je pogod zanji za par godina zbog svih svetskih dešavanja koje, se, koje, se, koje su oko nas treba da počne da prispituje sve. Da vidiš da li je to kritičko razmišljanje dobro došlo, šta ti može doneti. Ali po meni, reći ti iskreno, mislim da je potrebna hrabrost da izađeš iz tih okvira, možda, neću reći iskrevene percepcije, ali percepcije koja ti vratno ne odgovara u ovom trenutku, u, ono u tvojoj prirodi. Da izađeš i ja volim da postavim pitanje ljudima da li imaš hrabrosti da deluješ s polja bazirano na onome što osjećaš iznutra. Jer vidiš neke stvari, imaš percepciju nečega koja u duboko u sebi osjećaš da nije ta. Koju, koju ti misliš da jeste, da, da nije istinita, subjektivno rečeno, jer istina je svakoga posebno. I onda, ako imaš volje i hrabrosti, onda možda promeni sve to. To je neke stvari koje sam baš onako, pogotovo u zadnje vreme naučio, pogotovo kako mi je sin došao koliko smo mi prisutni, koliko smo izmanipulisani. Kako pa kažem, svjesno, nesvjesno, neki nisu naravno lošu namjeru, tako nisu nali za bolje, da mi treba da vidimo kako to promenimo. I iznadio si me s ovom ovaj, karakteristikom čovjeka da je sklon manipuliranju, slažem se s tobom, apsolutno. E, daj, mi, daj, mi reci po tvom mišljenju, a, kad bi gledali pozitivne i negativne strane te manipulacije, što je pozitivno u tome što smo ovaj, biće sklona manipulaciji? pozitivni da ako smo dozvolili drugima da izmanipulišemo nama, da znači možemo mi da izmanipulišemo sami sa sobom, da promenimo sve te stvari. Znači, ako smo mi usvojili neke percepcije, obrace ponašanja, obrace razmišljanja, to automatski znači mi tu imamo sposobnost da promenimo. Znači, jedna od sposobnosti našeg mozga jeste sposobnost za promenu. Tu ima i one sada um, netačne, da kažem, koncepcije u smislu da naš, ljudi ne mogu se promjeniti kad su stariji i tako dalje, tačno da postoji neka pravila igre koja nam omogućavaju da promjena nastaje lakše ili te malo teže ali činjice svi mi možemo promijeniti i da se naš mozak, kad time naš život, menja kao odgovorno iskustvo. Ti si rekao malo, mi smo počeli da snimamo, da sada te zanima samo iskustvo, da hoću kroz iskustvo. Zapravo mi se jedino menjamo kroz iskustvo. Sjajni su protokoli prakse, tehnike, alati, šta god da je u pitanju, ali sve se na kraju svodi na naše iskustvo. Da li si spreman, opet kažem, da demonstriraš ponašanje koje je skladu sa tvojim unutrašnjim pozivom, da proizvedeš neko iskustvo koje ponekad može biti frustrirajuće u početku, kao što recimo sad ja iskušavam sa nekim novim svojim projektima, ali da radiš na tome, da samo ispravljaš, da, da kažem, da popunjavaš te rupe u hodu, da bi na kraju ostvario to što želiš. To je jako pozitivna stvar. Negativna stvar je što mnogi od nas, a možda čak ni za života, to ne shvate, a to vrlo lako možeš vidjeti u ponašanju ljudi, ne znam, evo, ja nisam imao pojma da je juče su bili neki izbori u Srbiji, ne znam i zašto, da li su to bili parlament, stvarno ne znam, neću sad, nisam ne da pričam, nešto što ne znam, jer nisam ispustio, ali sam video da dosta mojih dragih prijatelja su otišli opet da glasaju, što je savršeno ok, ali u kontekstu da ti svakako po meni daješ moć drugima, dok god ti da neko tamo treba dobro nešto bi tebi bilo bolje, ti apsolutno sebi, još odriče se odgovornosti koju imaš, znači da se još uvijek izmanipulisa na neki način da neko drugi ima veću moć od tebe. Znači, postoje te neke stvari koje moramo promijeniti naši, recimo naši roditelji, oni dalje veruju u sigurnu platu, siguran posao i tako dalje su tako naučili i ako mi izađemo iz toga, onda mogu, možemo mi da budemo izmanipulisani sa neke strane da verujem da je život zaista zamišljen da bude jedna teška borba. A po meni nije. Po meni život zamišljan bude izobiljan. Na svim nivoima. To što mi smo to zaboravili ili ne znamo ili ne vidimo kako da to stvorimo, to je već druga stvar. Ajde da te pitam pod jedno. Mm -hmm. osim, osim te izrazite manipulativne ovaj, značajke, šta bi još rekao da je da izuzetno ovaj, vidljivost površine ovaj, u ljudskoj prirodi? Da ako ćeš iskreno da smo mi zapravo u suštini jako dobra bića, koji imamo neke svoje nesigurnosti i ne znamo kako iskomuniciramo. I tu nilazimo na veliki problem, jer zbog manjka komunikacije naše partnerstvo će se raspasti, ili naše prijateljstvo. Države će voditi ratove, ne znam, desit će se neke druge stvari, nećemo svi reagovati, ne znam, da jedinstveno. I, i verujem da stvarno u suštini mi, mi ne možemo da se isparimo dok sebe ne, dok nismo stavljeni u poziciju da se isparimo i da izgubimo to božansko nama što je volim da kažem znači ta dobrota ljudska dobrota mi smo stvarno dobra bića čak i oni koji su ja kažem usvo rečeno loši Ok, možemo sad ulazimo u sveć, neke dublje teme koje zahtjeva ipak malo više nivo svesti, na kome ja nečem, nisam, čisto se razumemo, koje zahtjeva malo veći nivo svesti da shvatim da svako radi najbolje što zna, da svako ima svoj pogled na svijet. Ono kada kažu, ne znam, ti si vinko, srđan te vidi na ovaj način, on te vidi na ovaj drugi način. I svi te vide različito, a ti mislite svi vide isto. I onda odjednom to je drugačija percepcija, svih nas. Znači zapravo vinko ima sto lica, a u vinko ima samo jedno lice koje ljudi vidi na načina. Tako da verujem da stvarno smo mi u suštini dobra bića, samo treba se podsjetimo. A da bi se podsjetili, mi moramo da izdignemo se, da podignemo kvalitet ili nivo kolektivne svijesti da postoji nešto bolje. Da postoji bolje. Imao sam zanimljiv razgovor pre neko vreme sa nekim prijateljim na ručku u pulim. Jer meni kažu, sistem je neophodan da bi se, ne znam, krelo ovo, ono, vamo, tamo. Reko, da li ste vi svjesni da ti možeš sagraditi samostalni sistem, da recimo sada mi možemo napravimo sistem tako što, ne znam, evo, ti ja ćemo u neko selo, kupit ćemo celo selo, kupit ćemo svu zemlju, doće nas nekoliko porica, da sagradit ćemo sistem da živimo po našim pravilima, po našim muslima, po našim okolnostima kako mi želimo. Možda da samostalno a, održavamo kvalitet života tako da ćemo imati svoju hranu. Ne znam, živjet ćemo u sladu sa prirodom, pomagat ćemo jednim drugima, razmjenjivat ćemo, nećemo novac za robu, nego roba za robu možda, usluga za uslugu, davanje, vraćanje nazad. Da li možemo funkcionišati u svijetu u kome živimo? Ja se apsolutno slažem da je od najboljih vremena u istoriji čovečanstva u kome živimo, možda su postale bolje, ne znam. Za mene je ovo jedno najbolje vreme ikada, ali mi opet imamo sposobnost da kreiramo sistem koji će nam omogućiti da budemo ono ko smo mi kako mi želimo. Mislim da na ona zemlja zemlja, znači zove se Liberland između Srbije Bosne i Hrvatske, <laughs> ne znam kako Mislim, to je zemlja koja ima 250.000 godišnje traženje pasu, tako barem pisalo u nekim mjestima, da sam četak ne znam, ali to istinito ili nije, ne znam. Ali zanimljivo mi je svakako to, jer ljudi su odlučili da naprave svoj sistem. Ja se često zezam, pošto moj mali kako se rodi, ja sam rekao, on je pravi Jugosloven, jer ja sam rođen u Hrvatskoj, odrasto u Srbiji, moja supruga Makedonka, ja, ja volim tu ideologiju jugoslavije ne u političkom smislu nego u smislu jedan narod smis da, da. zato ja volim istru jer tamo stvarno ljudi djeluju kao da je mala juga i ja volim da kažem, rekao, evo, mi smo, mi smo mali se, sto posto je bio začet u Sloveniji, ja, mislim, ja znam i kad i šta, to je jedna zanimljiva priča, ali rekao, ovo je mali pravi Jugosloven. I rekao, ja rekao, ako me, ako me stvarno politika iznervira, ima sad da uđem da, da kupim celu istu, napravim svoju zemlju. Razumije? Znači, ali ima budem toliko bogat da će kupim ceo region, napravim posebnu zemlju, napravim drugačije, samo pokažemo da možemo drugačije. Mislim, to je sad malo više ni jego te zemancije, ali na što mislim. Pitanje ide u sljedećem smjeru, cilj ovaj brand i zapravo ovo što ti radiš sa Neo-umom sada, da mm -hmm. se vrti oko tog razvoja čovjeka. I ja sam se pitao, koji je zapravo krajnji cilj tog osobnog razvoja? To ti pitanje postavljam iz prizme toga da je moje uvjerenje da utopija je nemoguća i da nije niti pravi cilj koji si možemo poželjeti. Šta ti misliš, koji je, koji je cilj osobnog razvoja? Da li je utopija ili nešto drugo? Zanimljamo se si utopija i ja isto ne verujem da da, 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 to nije u skladu s nekim, da, da, je moguće baš imati kompletnu utopiju, jer onda ne znamo za kontraste. Znaš, ono, da mora postoji kontrast kako znam da sam dobar, osim ako nisam stanio u situaciji da učinim nešto dobro. Kako da znam da sam hrabar, ako nisam situaciju u situaciji da učinim nešto hrabro. Kako da znam da postoji mračna strana mene, ako nisam stanio u situaciji da nešto mračno moram da uradim ili da ispoljim. Tako da nisam ba sigurno da je to zapravo smisao života po meni, ali neki krajnji cilj osobnog razvoja je... Ja, ja, ja verujem da je u našoj industriji tu namera da ti dođeš na takozvani, ja ga zovem, četvrti nivo svesti. Imamo prvi nivo svesti koji je, po ovaj neka moja ideologija, zamisla, nisam ovdje ide čitao, ali čudno nek sam ja tako, eto, sebi konceptualizovao. Da postoje četiri nivoa svesti. Prvi nivo svesti je tamo gdje smo svi žrtve. Svi su nam krivi sem nas sami. Znači mi nemamo nikakvu odgovornost. Drugi nivo svesti je kada si ti preuze odgovornost i počet se radi nešto, da radiš nešto ka boljem životu da ješ ka nekom većem ja. I tu si već počeo da manifestuješ neke stvari, ali ne znaš kako si ih manifestovao. Treći nivo svesti je kada si već svjesni manifestator u smislu da sada znaš kako da kreiraš život po svojoj realnosti, znaš kako funkcioniš u neke stvari, ali još uvijek želiš da kontrolišeš proces i kako da se stvari dese. I četvrti je takozvani po meni božanski nivo svesti da ti znaš da će se sve desiti u svoje vreme bez previše truda i napora, jer već si stavio sebe na frekvenciju toga što želiš i samo uživaš u procesu. Ne u rezultatu, već u procesu. To je ono, recimo, ne znam, nivo. Ako gledamo mistično ili istorijski Buda, Isus, kogod, ovi veliki manifestatori, tako dalje. Ja vjerujem da je zapravo namera osmo razvoja doći do tog četvrtog nivoa svesti, da de mi sada se budimo svakog dana sa verom ili uvjerenjem da ono što želimo je već na putu ka nama, i da treba da maksimalno u procjedimo da kome danas možemo da služimo. Realno gledajući, ja mislim da ne fluktuira između drugog i trećeg nivoa svesti, jer tamo kada sam mislio sam na nekom trećem nivou svesti, situacije životni pokazao da nisam, znači da još puno imam da učim, ali recimo znam, barem jednu osobu sam gotovo ubeđen da znam koja je na tom četvrtom nivou svesti. I to je osoba koja više ove stvari o kojima mi pričamo, platforma koju ja imam, ovo što ti zamišljaš uopšte to više nije potrebno. To je sada osoba koja ima neko znanje koje dolazi iz nekih viših izvora, koja čak ne dođe iz viših izvora, nego jednostavno osoba se budi, koja ona već sada prepoznala ko je i šta je na ovoj planeti. Mislim da je to neka namera. To je onako, da kažem, pozitivnija namera. Negativnija strana u razvoja je što možda nas odvede u neke druge mračne strane, da postoje mnoge te negativne strane industrije ličnog razvoja. I to smo mi krivi, kao terapeuti, koučevi, psiholozi, šta god da smo, nije ni je bitno. Jer često svet u kome živimo je vođen dopaminom. Želi više, daj više, može više, ti si više, sve više, da još, da još, da još. Ljudi zaboravljaju da postoji taj, ja ga zovem serotonin, da treba budeš ovdje i sada prisutan, da shvatiš da ne moraš više imati. Uživaj malo u tom procesu. Ne moraš imati bolje auto, veću kuću, više novca, savršeni život. Mislim, postoje ljudi koji rade takozvani običan posao od 9 do 5, a srećniji su nego od ovih koji ne rade. Ili koji imaju više od njih. To znači da zapravo sreća je subjektivni osjećaj stanje našeg unutrašnjeg bića koji relativno mi ocenjujemo na osnovu nekih stvari koji živimo. Postoje ljudi koji čak i rade posao koji možda ne vole toliko, ali im daje neko zadovoljstvo i opet pronalaze način da vide sreću u svemu. Ja vam da primjer ljudi koji a, po meni u stvari zapravo ovako ćemo. jedan protokol sreće zadovoljstva koji kaže da pronađemo zadovoljstvo u svemu što radimo. Ti si rekao meni da sam ja malo isfustiran zbog neke stvari koje smo pričali prije ovaj, smo počeli snimamo i tačno je, ali vrlo bitna stvar, ja zaista i pronalazim zadovoljstvo u toj frustraciji jer me tera na rast i razvoj. Ti si fantastično to rekao da ako si frustiran, a opet ideš u tome i smeje se, to je dobar znak. To je tačno dobar znak i to je biološki protokol gdje ti zapravo Uči sebe kako da kontroliše svoj dopamin sistem. Znači subjetivno ga kontrolišeš, da radi za tebe, da ti omogući da da uprkos frustraciji ti nastaviš dalje. Ako krenutu sviraš instrument, ti će svirati instrument i šta se deši u početku? Grešiš, frustriran si, ali nakon nekog vremena, kada to počne da pije vodu, pa melodija ide, ti uživaš. To znači da mi moramo proći taj period frustracije, da bismo prepoznali. Ali moramo naučiti da uživamo i tome. I to je po meni zapravo protokol sreće i zadovoljstva. I sa neke strane bi volio da to bude recimo cilj os osobnog razvoja. Ja bi to lično onako volio. Ljudi nauče kako da uživaju onome što imaju. Težiti nečemu većem, nema ništa. I sa neke strane je potrebno, jer terenas na rast, na progres. I ako nema progresa, ti stagniraš, nema sreće i zadovoljstva. Želiš da napreduješ. Evo ti primjer. Ne znam se ti volim možda rekao. Prošle godine, Super, ja se tek preselili iz Kanadu u Pulu. I to je bio deseti mjesec. I sedimo na kauču, pijemo kafu. I ovako, ovo su bile moje reči. Reko, jevo ljubavim ljubavi, kako je lepo ovaj život. Preselili se iz Kanadu u Pulu. Imamo, kupili smo novi auto. Gledamo da kupimo kuću i zemlju, jer financije idu. Ja u ekspanziji, nevjerovatno, Instagram moj raste eksponencijalno. Svaki sedam dana par hiljada ljudi se pojavi. Moje radionice po sto plus ljudi, univerzitet, Poče ne budem pozvan na gostovanje emisije. Znači, to je bio naš kak, ali ja joj kažem ovim rečima. Ali osjećam da ja ne napredujem. Kao da ja sam treba mi novi izazov u životu. Tada sam radio podcast na Patreonu i blog na Patreonu. Bog poslušao i kaže, evo tebi iznenađenja. I za moje rođendan 10.12. prošle godine meni nestane Instagram. To jest, neko mi Facebook, Instagram bi bio poznan sa Facebookom, nema Instagrama. U tom trenutku su svi moji planovi otišli u vodu, uh, izgubio sam ogromnu svotu novca taj dan, sada to znam, nisam znao u tom trenutku, sada znam koliko me je to koštalo, ali da se tu nije desilo, moja platforma i sve ovo što sada radim ne bi možda ni bilo, jer bi ja bio možda komforan i ne bi se Jer čak i kada ima sve što želiš, ti možda osjećaš nezadovoljstvo, jer ipak progres je po meni nešto što mi, čemu mi treba težimo. Upravo je moje sljedeće pitanje išlo u tom smjeru. <gles> Čuo sam ovu, ovu priču već kod nekih drugih podkastera, idimo se danas trudi da, da kažemo nešto novo mm -hmm. što nismo čuli o, o tebe ranije. A, kakav je tvoj odnos, sad, dobar nastavak na ovo što si rekao, prema stresu. Znači, rekao sam malo prije da po meni utopija ne postoji. <gles> Cilj osobnog razvoja nije ono nekakav vječni trenutak, vje, vječni osjećaj sreće ili ispunjenja, nego su sve one stvari koje mi karakteriziramo kao negativnima, neugodnima i tako dalje. S obzirom na to, kakav je tvoj odnos prema stresu, koji ti sigurno ovaj događaj prouzrukuo, kakav je tvoj odnos prema životnim izazovima i kakav je tvoj odnos prema patnji, znači prema tim negativnim stranama, stranama života. I misliš li da li je koja je uloga onda tu osobnog razvoja u svim tim stvarima? Postoji jedna stvar koju bih volio da ljudi shvate jednom za, sva vremena. Nebitno koliko, koliko dugo si ti u osobnom razvoju? 15. godina. 15. godina. Jel je li dalje ponekad osjeća sumnju i strah? Apsolutno. Ok. Sad neko će reći, ali Vinko, ti si već 15 godina u osnovnom razvoju, zar ti ne bi trebao da budeš otporan na te stvari? e sad zašto ovo postavljam pitanje zato što svaki put kada ti naiđeš na nešto novo nešto nepoznato ono što tvoj mozak radi jeste pali alarm ti želiš novi projekat kao što sam ja poželio novi projekat moj mozak nema nikakvu asocijaciju na taj projekat nema neki neuronski šablon neku sliku bilo šta i pošto to je to nešto novo ta informacija je sasvim nova u mome mozgu on pokušava u banci memorije, znači memoriju mog celokupnog životnog iskustva, pronađe bilo šta što je slično tome. I pošto ne može da pronađe, nikada nisam radio nikako ovakav projekat, jer nikada nisam sustrao sa ovim a, izazovom, ili nikada nisam se sustrao sa nekim situacijama, okolnostima, pošto to moza ne prepozne, on pali alarm. Pali alarm da nešto nije u redu. I on to obično izbacuje sada. Prvo gleda kako je stanje naše bića u tom trenutku, gde se nalazimo i šta to za nas znači. I on izbacuje strah i sumnju koje mi percipiramo kao stres ili kao strah ili kao sumnju ili kao nešto negativno. I ako mi razumijemo da je to samo prirodan odgovor našeg mozga na nešto novo i nepoznato, mi ćemo totalno drugačije da gledamo na te situacije. Drugim rečima, nećemo sebi pruzvorkovati bespotreban stres. Problem nastaje ako mi to ne osvestimo. Kao neko koji ipak ima to znanje, ja to nisam na vreme osvestio kod sebe i dozvolio sam da moj mozak faktički izbaci neke predikcije u vidu nagona i misli koje kažu da je ovo možda preveliki zalogaj za mene. Da ja to ne mogu. Sad ja sam sebi dao zadatak da ja sebi postepeno pokažem da ja to mogu. Ja moram da svome mozgu pokažem korak po korak da je ta promjena sigurna za mene. Da, to je sasvim, da ja to mogu ostvariti. Zašto? recimo nekada ranije možda si bio prevaren u nekoj ljubavi pa si emocionalno patio. Probao si ranije neki projekat, možda si želio nešto poput podcasta, nije išla kako treba, možda si mentalno patio. Treba si da promeniš posao, da nađeš bolje, da započneš biznis, nije bilo kako treba, financijski si patio. I mozak ima memoriju koja nam veze sad s ovim novim stvarima, ali ovo je nešto slično i on ima memoriju koja kaže, ali ti si prošli put patio, ja ne želim sada da patiš, Ajde, nemoj to da radiš. I moj zadatak je njemu pokažem korak po korak da je to ok. Kako? Jedino iskustvo. Znači, kada najde situacije koje nam stvaraju stres, vrlo bitna stvar jeste situacija i je situacija. Ona je neutralna dok mi ne damo značenje. De, kada se desi situacija ona može da trigiruje neke fiziološke reakcije u nama u vidu senzacija. To nisu emocije, to su samo senzacije. Sve do trenutka mi ne damo neko značenje. Tek kada damo značenje, tada konstruišemo ono što se zove emocija. Da li je to stres, da li je bol, da li je patnja, da li je frustracija, da li je zadovoljstvo, samo imena. I od zavisnosti od naše subjektne interpretacije te situacije, mi ćemo osloboditi određene hemikalije. Banalan primjer. U džunglama Kostarike najđemo na... Tamo su ti insekti puta tri. Sve što vidiš ovdje, tamo puta tri. Najđemo na, na ne znam, na, na pa... Bog te, ja od njega bežim odma. Znači, ja vidim pauka, jer imam neku asocijaciju na njega, dao sam neku značenje i ja bežim. Moj prijatelj Mario tu, koga sam upoznao u Kosarici, on je inače čovjek je poreklom iz Hrvatske, ali u, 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 u Kanadi, on na adrenalin, on uzbuđen, odmah skače da ga hvata, da ga uzima, jer ima drugačije značenje. Iza situacija, da ćete reakcije. Zašto? Na osnovu asocijacije, značenja, okruženja, priče, tako dalje. Što znači da mi možemo da naučimo da budemo otporniji ili tolerantniji na stres. Ako osvestimo šta ta situacija znači. Stres može da bude, ja sam konstruisao stres kad je meni supruga rekla da je trudna. Zašto? Jer dve nedelje pre toga mi je Instagram pao, svi odšlo dođavola, svi planovi i jednostavno nisam osvestio i ja sam stvarno uh, osjetio stres na tu prvu vest, da bi trebalo da osjetimo neku sreću i zadovoljstvo i izbuđenje. Na prvi put ja sam osjetio, stres. I namjerno koristim reč konstruisanje, jer to znači da mi smo odgovorni za naše emocije. Emocije se nama ne dešavaju. Emocije nisu trigerovane, One nam nisu usađene, one nisu univerzalne, već ih mi aktivno, svjesno, nesvjesno konstruišemo. Ako sada ti ovo znaš i možeš da osvestiš u realnom vremenu, ti preuzimaš odgovornost i možeš kompletno neutralno da posmatraš sve stvari. Drugim rečima, možeš da osjetiš to što zovemo stres bez da tvoje telo proizvodi kortizol ili da, ili da oslobađa hemikalije stresa druge, kortizol, penefrin, tako dalje. Znači, može da bez, bez fiziološke reakcije u, to, svom telu. Znači, apsolutno je moguće praksom osvješćivanjem. E sada, tu je recimo jedna od onih stvari koje nam mogu omogućiti dobre neke praksi i protokoli, da nam pomogne se bolje nosimo sa stresom, da nam omogućavaju veću toleranciju na stres, a samim time, zapravo životni izazovi su sami po sebi neki fabrički stres mi možemo drugačije promijenimo percepciju na to znači mi možemo do sebi drugačiju priču da ispričamo ok da li je ova situacija zaista tako loša i da promo pronađemo neke stvari sad ne možemo reći da je, da je dobra a znamo da nije ali možemo premjestimo taj most da kažemo ok ajde da probamo da dođemo na neutralan nivo jer čim ti sebe staviš na neutralan nivo, ti sada vidiš mogućnosti i rješenje tih izazova i problema. Sami tim i tog stresa. Sad, imamo više vrsta stresova. Ovo je bilo u kontekstu životnih izazova. Imamo svakodnevni stres na poslu, stres u porodici, stres oko ovoga. Činjenica da mi sve to možemo da rekonstruišemo, samo da malo neke stvari dovedemo u red. A to je prosto. Prosto je kada kažemo. Znači, um, emocije nastaju tako što naš mozak prvo vidi šta se dešava unutar nas u ovom trenutku. Da li smo dovoljno nahranjeni, da li smo optimalno naspavani, kako je rad naših internih organa i tkiva. To je takozvim neki interoceptivni korteks i telesno budžetne regije. I na osnovu našeg unutrašnjeg stanja, senzornog okruženja u kome se nalazimo i memore naše prošlosti mozak konstruiše značenja i on nama daje predikcije. Predikcije sam spominja, mislim, u prvom podcastu kada smo pričali, da to, to, su samo nagoni misli koje mi imamo ili čujemo, koje nam moza kaže uradi to i to. Ponekad ih i nećemo jer smo totalno nesvesni, ali mi možemo da osvestimo i da damo drugačije značenje. Ako ja tebi kažem, mi tvoj podcast je sranje teško, a ti stvarno može da se osjetiš povređeno, da li je to bilo do mene ili do tebe? Od čega zavisi tvoja reakcija? Pa mislim radi jednoga i drugoga. Možemo, mislim, ali, ako, ako, ti... ako, sam, ako sam majstor i onda neću ništa osjetiti. Dobro, ajde da kažemo da nisi majstor, ali da ćeš nešto osjetiti. Nema veze s time šta sam ja rekao, već više ima veze s time koje si ti značenje tome dao šta je srđan mm -hmm. rekao. Mm -hmm. Ako ti neutalno posmatraš, e sada, a, ti možeš da ove stvari. Kako da... ti to praktično radiš u životu? Baš na je, način koji sad imaš evo e, Baš na način koji sad tebi radiš. Naprimjer, već sam doživio kritike za moju platformu već su ljudi rekli da je sranje jako ne znaju ni šta je ako bi ti rekao da, sam, da, da nisam osjetio nelagodnu senzaciju slagao bih ali nisam, da, nisam osjetio negativnu emociju nisam je konstruisao osjetio sam neke nelagode ali sam sebi rekao buhvalno sam rekao ovo je samo još jedno u nizu mišljenja mnogo je bitnije šta ja sebi pričam da li je to promijenilo moju reakciju nije da li će pomenuti sljedeći put? Vjerovatno neće. Zašto? Jer mozak ima memoriju na način koji sam se ja nosio sa kritikama ranije. Znači, onda još nisam došao na taj nivoj, čim sam odmah tako reagovao. Ali dobra stvar, nisam dao preveliko značaj, nisam previše razmišljao o tome. Ali, ako ja na ove stvari ponovim to nekoliko puta, moj mozak sada dobija drugačiju memoriju, ima iskustva sam ja drugačije reagovao, jer najteži dio je da ti ne reaguješ u skladu sa nagonom koji nije dobar za tebe. Znači, umjesto da ja sada toj osobi objašnjavam zašto je da ona nije u pravu, ne. Da prihvatim i da kažem, ok, to je samo tvoje mišljenje, ja znam koliko je ovo dobro, i da sljedeći put kada naiđe probat ću opet to dosvesti, da na taj neki način. Druga stvar je, ima zove se vežba, ja je zovem restrukturiranje, emocija, Da ti uveče zapišeš situaciju, znači, Vinko je rekao, to, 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 to i to, do trenutka kada sam ja, kada je to došlo u moj sistem. I umjesto nelagode, ja zapišem šta želim, kao da sam osjetio nešto drugo. Time priprema moza da sljedeći put, kada međe slična situacija, on reaguje drugačije. I tako podižeš toleranciju. Sad imaš i druge stvari, kako se podiže tolerancija na stres, tako što se staviš u promišljen stres, izlaganje pa klamici i tako dalje. Da li bi, da li bi rekao onda da, da zapravo na taj način ljudi bježe od, od neugodnih negativnih emocija? misliš da je, da postoji nešto za nas bitno tu uh, ili da je to korisno za nas da te neugodne emocije ti si prvo rekao neko ti je uh, rekao nešto loše za tvoju platformu uh -huh. ti si prvo osjetio nekakvu senzaciju uh -huh. ti si rekao ne ja sam želim odlučiti kako ću ja reagirati koju ću emociju osjetiti uh -huh. ti si to promijenio a da li misliš da je ipak čak i poželjno da nekad osjetiš tu bol neko ti je popljuvao platformu osjećaš osjećaš ljutnju, osjećaš bijes, a, mogu naprati neke druge emocije. Zašto jednostavno ne ući tu emociju do kraja i reći idem iskoristiti tu emociju da napravim bolji posao. Zašto? Da li je to bježanje od tih emocija? Ili mm -hmm. me razumiješ? Razumijem, no, razumijem. No, A je, opet, uzet ću malo drugačiju terminologiju. Znači, nije da ih mi osjećamo, već ih mi konstruišemo. Svakom trenutku mi konstruišemo svjesno ili nesvesno. Ne možemo se da postoji ako mi nismo dali značenje. Ali zašto bi bježali od neugodnih emocija? Ne, nisam rekao da bježimo. Okay. Jer u pravo nismo svi na tom nivou da možemo da ih rekonstruišemo u realnom vremenu odmah. Što znači po meni da osjeti ih, ali ne previše. Mislim, zašto bi se zadržavao previše u toj boli i patnji? Ako je ok da isu, mislim, meni je ok da iskusim emociju, tako znači koji sam je konstruisao, da budem sa njom i kažem hvala ti, više mi ne služiš, idem dalje. Ne treba se previše zadržavati njoj. Ne vidim nikako korist, ni bola, ni patnje, ni tih nelagodnih emocija. Ok, donekle, proživ... mislim, izvini, ja sam bio prevaren. Nažalost, ja sam tu bol nosio s ovom tri godine. Sa znanjem koje imam sad, vjerojatno bi nosio daleko kraće. Koliko kraće to ne znam, ali ne bi sigurno toliko dugo nosio. Jer sada znam od čega je to nastalo koje sam značenja tome dao i šta je tu sve bilo. Jel vjeruješ da ti ta emocija koja ti se stvorila u tom periodu, te tri godine, da ti danas uvelike koristi i doprinosi svemu ovome što realiziraš sad? Da. Pomogla mi je, ja sam ja, isku... ja zašto sam, ja onda... odluč... ja zašto sam ja odlučio, sam ja odlučio da mi je pomogla. Bolim? Zašto bi onda skratio? Zato što ne bi sam bespotrebno trošio tri godine svog života za to. Okay. A za... pazi, kada bih imao moć da vratim vrijeme unazad. Samo bih jednu stvar sebi uradio i rekao, ne bih ništa promijenio, samo bih jednu stvar sebi rekao. Onom srđanu koji je to je samo jedna od životnih okolnosti bila još drugih. Rekao bih mu srđane, idi lezi spavaj, biće sve u redu neprespavane noći koje imao, bit će sve u redu i nema potreba da daješ toliko značenje. A, se ako se desi situacija koja te povredi, jer ti da, zna, ti da si znao da reaguješ bolje ili da konstruiraš drugačije, ti bi to uradio. Pošto nisi znao, sada je tu da jeste. Nema svrhe, Ja nisam uopšte prislac ti bežiš od toga, već da potpuno prihvatiš, kompletno proživi, izbaci, zapiši kako god hoćeš, ali odluči sam koliko to želiš da traje. Sad ne možeš znaš, reći, hoće traje 5 minuta, ma malo morati, neće biti pet minuta, ali nemoj previše zadržavaš na njoj, izvuci neke koristi i rekonstruiši konstantno odatle. Da li to znači da su sve žene na ovom svetu loše, zato što su jedna mene prevarila? Ne znači. A ja sam mislio da to znači. Ja sam mislio da neće naći ljubav svog života, Nikada se neće možda oženiti, to što je ovo bilo užas za mene. Ali kad sam ja promijenio značenje tome, čekaj, pa ona je možda u tom trenutku bila nesposobna. ovaj, izvinite, nisam te kažem nesposobna, daleko od toga, ako ovo slušaš, izvini, nisam to mislio. Teo sam da kažem, jer je divno stvorenje, bez obzira što se to desilo, mislim, mi smo totalno drugačiji ljudi. Bila je možda nesigurna, povređena. Ko zna neke druge stvari su kojima se bolo da je nisam ni znao, da je navjelo neke stvari, oprostiš, ali to je iskustvo me naučio da možda ja neke stvari promenim kod sebe na bolje za sutra. Znači, proživi tu emociju koju si konstruisao je vrlo bitna stvar, ona ti se nije desila, ti si je aktivno konstruisao, dokle god si toga svjesno, to znači ti odgovor za svoje emocionalno stanje, rekonstruiš i to i usmjeri u nekom drugom smjeru. Znači, to ta nelagoda mene može da motiviše da zapravo dajem još više sebe i da prusmerim ka nečemu da to je da zapravo, jer je, paz, ja znam što je moja platforma, ja znam šta je moja vizija, ne, nebitna platforma, ja znam ko sam ja, da znam ko sam ja i da, i da ovo što radim ima nekog smisla jer stvarno znam vidim rezultate drugih ljudi to što osjećam njela znači da još imam još dosta da radim na sebi dođem na taj neki četvrti nivo recimo svesti ali ja ću to iskoristiti da sebe da kažem motivišem da još više radim neke prakse koje me omogućavaju jer da sam ja recimo bio svestni u tom trenutku ja bi možda to toliko to, to, drugačije reagovalo ja, ja, naša sam misli. Znaš šta, htio sam te pitati sljedeće pitanje. Mm -hmm. ne, znam, ne znam kad si imao to iskustvo, prije koliko je to bilo godina, sad sigurno... Misliš za ono za ljubav i to? E, da, da, da. Prije deset godina. Prije deset godina. Sad si sigurno u drugačijem mjestu, mm -hmm. iskusnije. Dao Bog da ti se to nikad ne desi, ali da ti se desi danas ista situacija, šta bi promijenio u svom pristupu? Kako bi drugačije pristupio tom događaju? ok da, da da recimo volim tu osobu evo uz moju suprugu na primjer uh -huh. koliko ko, ja znam da je volim nebitno koliko ja znam o emocijama i kako se ne konstruiraš devedeset bi to bio užasan oberat za mene međutim gotovo sam ubeđen da bih sebi dozvolio da isplatim tako rečeni jer rat bi osjećao bes zbog izdaje je to teška stvar ali bih probao da što pre krenem sa oduzimanjem značenja tome. Ja, š, ja to ne znači, da ja to znači da sam ja loša osoba. Jel bi rekao, drugi put mi se desilo, šta nije u redu sa mnom? Ako sad pričamo o sam, da se sad nalazim, ne. Ne, iz prostog razloga što ako sam ja u skladu sa sobom i znam da nisam nikad ništa loše uradio, nisam loše rekao, dao sam sve od sebe da veza funkcioniše, a opet je osoba izabrala nešto drugačije, a nema šanse bude poslica mog nečega, pošto sad recimo sad specifično znam ko sam, šta sam i kako reagujem, ne bi. Ne bi rekao da je do mene, jer možda je prvi put bilo do mene, sam uveđen zapravo da jeste bilo do mene, jer ja sam znao sve što je bilo loše sa njom, i tri godine sam sebe brato što je Tek sam nakon tri godine rekao, ok, a što je bilo loše sa tobom je, tada se sve promijenilo. Sada to ne bi bilo tako. Prvo to znam drugačije. Mislim, bih ispatio, propatio, šta god, izbacio ta besi sebe kroz folklor, basket, teretanu, čega god, neke stvari koje ja volim, a nastavio bi dalje. I ne bi me sputalo da idem opet u neke stvari. Ono što, ono što zapravo želim svojim našim razgovorom o ovim temama, a, zapravo reći ljudima da nema ništa loše u tome da se osjećaš nekad ne. dužno, da nema loše ne. u tome da se osjećaš ne. nekad jadno ljubomorno uh, bijesno frustrirano što god da svaka ta emocija zapravo ima svoju ulogu uh, i da nam koristi u našim životima da ne treba bježati od nje nego što smo rekli malo prije, treba treba nekad i ući malo u nju i osjetiti ju i vidjeti što smo naučili iz nje Mogla podrumaš ostat pravi neki aikido majstor preusmjerite u nešto u nešto pozitivno mm, to je pisan... to je isto, isto energija kao što je i sreća kao što je ljubav kao što je neka druga pozitivna emocija to je isto energija koju možeš iskoristiti za mm, za, za neke svoje ovaj, ti, ti, ciljeve. Si, ti si jako dobar imaš jako dobar podcast. i sviđa mi se šta radiš i a, čak i neke stvari sam počeo da modeliram o evo prvi put da kažem da modelujem i evo sad ću prvi put ovako podeliti. Primetio sam ove godine, kad sam bio stvarno izazvan na svim nivoima, prvi put sam shvatio oko sebe određenu dozu ljubomore i zavisti prema nekim drugim svojim kolegama, šta više i dragim ljudima. I majki mi bio sam iznenađen svojom reakcijom. Jer ja ono sam počeo sebe preispitujem, šta ona daje ili šta on daje da je bolje od mene, ja onda, u naš ko je to sve čime? Ja sam sreća to odmah izvuka i video sam da postoji doza ljubomore odjednom jer sam ja postao ugrožen. Ne zbog njih, nego što meni situacija se malo kolo sreće okrenula. I reću ti iskreno, to je tako, osjećao sam se najiskrenije, jadno i bedno. Ja nisam mogao da verujem da sam ja osjetio zavist i ljubomoru prema dragim ljudima koji su meni samo dobro učinili. A u ovom trenutku, jer su pre toga možda nisu bili na nivou gdje sam ja, odjedno su me prešišali. I to je bilo tako bolno saznanje za mene u tom trenutku gdje sam ja u fazonu bio... Jednu sam osobu je nazvao i rekao sam izvini ja mislim da ni danas ne znam zašto sam to rekao, izvini. Nisam u hrabrosti baš da kažem zašto, jer sam se osjećao i bedno. I vradio sam ovo što si ti rekao. Jer supruga mi je rekla, dozvoli sebi da se tako osjetiš. I kaži na glas. I bit će ti lakše. I ja sam to uradio. I bilo je lakše i to se promenilo, jer sam shvatio da to je to bilo glupost. Opet sam, kažem, oduzeo značenje tome, nema nikakve veze sa mnom i sa mojim životom, ni bilo ko, ni bilo šta. To je ono kada kažu, ne znam, Vinko radi podcast već um, dve, tri godine i sam ja tek počinjem možda podcast, na primjer, pa ne mogu da se upređujem sa Vinkom koji već radi dve i pol godine, koji je stabilišao sebe kao jedan najbolji podcasta u regiji, tamo sjajne goste, radi sjajan posao, ja sam tek počeo. I sad ja ocenjuje moj uspeh na osnovu Vinkovog rezultata. A Vinko i ja smo zapravo razlika ne od dve godine potas, nego deset godina iskustva i životnih stvari neki drugih. na sam ja shvatio, sam ja sve to vrijeme sa neke strane sebe upoređivao sa drugima, ali te kada sam živio tako veliki pad, da ti ne pričamo s cifri novca koji sam izgubio, pričamo o preko šest cifara evra, ogromna svota, za mene je to ogromna svo, to ne znam kako gledaju drugi ljudi i sebi sam dozvolio i slažem se sa tobom, proživi, ali opet, kao neko ko ovu teoriju konstruisanje emocija studirao već nekoliko godina i sebe smatram prilično tehnički potkovanim, poprilično dobro u sferi trauma, depresa, anksioznosti i emocija, um, smatram da bi osoba trebala maksimalno da sebi dopusti da prođe kroz to, ali ne predugo, da se oduzme značenje se, pouke, i zvuku se povuki i vidi kako se može naprediti. Osoba koja je tek na početku osobnog razvoja, to će malo teže ići, potrebno tu malo, malo neki dublji rad, malo više podrške, ljudi možda na, kom, na nivou kom si ti, trebalo bi da stvarno budu, da kažem, da razumeju kako mehanizam funkcioniše i da shvate da stvarno imaju moć da konstruiraju drugačije značenje. Meni je to znanje specifično pomoglo da sebe vidim neke stvari, Sada ako me pitaš da li imam neka reaktivna ponašanja, naravno da imam. Mislim, samo sam čovjek i učim svakoga dana i trudim se da budem što bolji, ali opet mehanizam i znanje kako to funkcioniše mi omogućava bolje odluke. Jer ne zaboravi, možda ti ne bi spolio bes, tugu, nezadovoljstvo da si bolje spavao, da si bio nahranjen, da si provodio više vremena na polju ili kraj mora, ne u gradu i otkruženim drugim energijama. Jer emocije nastoje su malo kompleksnija stvar od onoga samo kako ti reaguješ. Utica ima naš rad unutrašnjeg sistema, spolježenog okruženja i memore naše prošlosti. I ti ako to sada znaš, kao što recimo ja stvarno znam i trudim se ljude edukujem na neki način za, na ovoj temi, na malo drugačiji način, bit će lakše da se nosi sa životnim situacijama. Samim time na stresu, smo malo prespomenuli, samim tim sa životnim izazovima, samim time sa stvarima koji su daleko veće. A pazi, kad se meni Instagram pao, ja sam te noći, evo, mislim, samo ga kažem, samo te noći izgubio 100.000 eura. Nisam znao u tom trenutku, znao sam tek šest mjeseci kasnije. 100.000 eura sam izgubio plan da žena i ja kupimo u Istri, koja je sad, su cene malo otišle gore, nema veze cene kao cene, Mene to ne znam, ja sam izabrao mjesto gdje želim da živim, možda ja nemam dovoljno novca da kupim, ako ne napraviti ću više novca, mi smo računali da ćemo ove godine kupiti na keš, kuću, zemlju, svašta nešto, eto koliko sam novca izgubio, pomislim, stvarno veliko, što meni je bio jako težak udarac, ali rekao sam, nema šanse da Bog nema neki veći plan, samo treba budem strpljiv, da čekam to se je desilo. Što ako Bog nema veći plan? Ma mora imati. <laughs> Moram nešto da ti u bolje sutra. Da. Kakav je tvoj stav uopće prema tome? Prema našoj sudbini, prema slobodnoj volji, prema našoj kontroli? Znam da si, da si dugo u ovom, u ovom svijetu, pa pretpostavljam da vjeruješ, da don, donekle kontroliraš svoju sudbinu, da, da imaš nešto slobodne volje ali da li te nekad ovaj, onako, uh, neko pokuša ili neka misla pokuša se tvoje obrambene mehanizme ili tvoju tvrđavu koju si izgradio, pa posumnjaš? Češće nego što misliš. <laughs> da, desi se. Ja vjerujem da postoji neka veća sila. Uh, lično nisam religiozan, ali sam komforan sa riječu Bog, da to neki kreator ovog univerzuma. 100% sam Ubeđen u srcu za sada, u ovoj fazi mog života, smo mi definitivno kreatori svoje sudbine. Mi smo kreatori svoje sudbine. Ali ne na način na koji mi tipično mislimo. Obično mi mislimo kada smo kreatori da mi imamo potpunu kontrolu na način na koji ćemo mi kreirati. Prava sloboda leži u tvojoj nameri da kreiraš nešto ili želji, namera, želja, sa time da nemaš kontrol na koji način će se to desiti. I da veruješ da čak možda i bolje postoji nešto od toga. Ja mislim da je to prava sloboda. Da ti želiš neke rezultate ili ne, neko stvarnije nekih snova, ali da nipak nisi um, pričvršćen za tu, za tu odluku, te rezultate. Da nisi opsjednu da to mora se desi na način na koji ti želiš. Ima jedna fantastična vježba koju sam radio godinama i radio sam i opet pre neko vreme i opet sam prestao i opet ću poći da radim. Um, probudi se idru i opet kažem striktno biološki gledano najefektivni način započneš danje sa jasnom namerom. Ali, zapazi ovo, znači napišeš jasne namere što danas želiš da ostvariš, znači ne znam, Namjera je da dam sve od sebe na vim podkastu da dam znanje koje ću ljudima služiti kad se ovaj podcast završi, da obojica se osjećamo srećno ispunjeno. Šta je do mene u, ovo, ovom slučaju? Da stvarno sebe pripremi fizički, mentalno, emocionalno, da dam sve od sebe. Kako ćeš ti reagovati na ovo? Kako će ljudi reagovati na ovu epizodu? To nije do mene. Znači ja zapišem, znači ja kad zapišem namere, podelim papir na dva dela i zapišem šta je do mene u ovoj nameri. Do mene je da danas uradim Instagram live, da ispričam vizu i misiju mog proizvoda, čime se ja bavim, šta ja želim i da dam sve od sebe, ono što je do mene. Zapišem Boži zadatak s desne strane. Ovo je do tebe. Ti vidi kako će Vinko da bude on u dobrom raspoloženju, da on bude u super mentalno, emocionalno, fizičkom stanju i kako da, da, da... ti odluči na koji način će ova epizoda dodijekne sutra i kome će ona pomoći. Ja na ovom nemam kontrolu. Šta je sad moj zadatak ovdje? Da se fokusiram na ovaj ovdje proces. Ja ti se kunem, ja stvar, ne znam koliko već se pričamo vremena, 45 minuta nije bitno, ja toliko uživam u ovom razgovoru. Evo, ma majke mi, evo, čak malo i emocionalno se osjećam iz prostog razloga što ja stvarno volim ovo što radim i živim ovo što radim i dajem srce i dušu ovome što radim i meni je ovo jako puno znači. Kada si mi rekao, Sređine, epizodu, dođe kome i tada. Ja sam, nisam kako srećan, ja sam bio baš srećan. Jer mi zna čovje stvar. Nebitno je meni, ko si ti, mene ne pozove osoba koja ima sto platlice. ja ću pristati jer ja volim ovo što radim. I samim time, ja otpuštam kontrolu i ja sam u redu sa time. I ako sam ja u redu sa time, to znači da je rezultat koji želim zagarantovan. Ne možda onaj baš kakav želim kako želim, ali ono što želim je zagarantovano. Da će neko sigurno dobiti nešto iz ovoga koje će mu značiti, a možda promijeni svoju percepciju. To bi je neku novu praksu ili protokol dubaci koji će promijeniti sam kvalitet njihovog života. Rekao bi da nas zvojice, imamo vrlo slično strast, sličan poziv. Uh, I ajde probaj najiskreniji odgovori što možeš. Evo, to je pitanje koje ja sebe pitam, pa me zanima tvoj odgovor. Probaj stvarno, specifično iskomunicirati što je to točno u ovom poslu koji radiš, što te najviše ispunjava, što ti daje taj osjećaj entuzijazma, što ti daje taj osjećaj strasti. Zašto to radiš? Ali najiskrenije prema sebi, prema meni i prema publici. Kad sam išao za Kanadu... A da ne bude floskula. Neće biti floskula. Kada sam išao za Kanadu, 2014. godine, da sam otišao bez ikoga, bez ičega, bez engleskog, bez bilo čega, da sam bio legalno godinama u toj zemlji, um, uspio sam tada da kreiram neke stvari na koje nisam znao kako sam ih kreirao na prvom mestu. I zapravo zbog tog nerazumevanja šta sam radio na prvom mestu sam krenuo da studiram neurobiologiju zapravo neuronauku, ja zovem neurobiologiju ovdje jer je nekako lakše i termin da objasnim sebi šta sam radio na prvom mjestu zato sam i toliko pasionirani student nernog sistema, odnosno kako da aktiviramo mozda da radi za nas i pošto sada znam mehanizme i protokole, zapravo znači ako ti kažem Vinko, piši namere, vizualizuj, meditiraj, uradi ovu vežbu, uradi ovu vežbu, radi ovo, radi ono, objašnji mehanizam što radiš na prvom mjestu da razumeš jer ima neki efekt toga. I vremenom desi će se to i to. Kada sam video da to ljudima jako puno znači, da im daš dva pristupa, jedan naučni, jedan duhovni pristup, uveć jedan da pije vodu, počeo se dešavaju neke fantastične stvari gdje dobijaš tu gratifikaciju, ali nekako ne instant, nego kasniju. Um, kad, kad, sam ti rekao malo pre da sam, ponekad, da sam se bukati u zavisti ljubomori, jedna specifična situacija je bila da ljudi urade webinar ili radionicu i odmah dele feedback je sa radionica. Odmah, sutradan dobiju sto feedback. Ja radim radionicu, imam sto i nešto ljudi, svi na super, a nikakav feedback na e-mailu. Šest mjeseci, godinu dana, godinu i pol dana kasnije, ja počnem dobijam e-mailove, poruke. Tek nakon tog vremena, te ljudi mi kažu šta se specifično promijenilo u njihovom životu, na koji način i pomoću kojih praksi i protokola. I ta gratifikacija kako ljudi menjaju svoj život zbog nečega što im je srđan tamo nešto rekao, pokazao, što mu nisu razumjeli nešto što me vuče napred. Da nastavim u ovom pravcu. A druga stvar, je ovo ću reći najiskrenije, kada je pokojni Vein umro, on je umro, ja sad to tačno sećam, 30. augusta 2015. godine. Ja sam plakao dva dana, brate moj. Koliki je uticaj taj čovjek imao na život. Ja sam par mjeseci pre toga išao da ga vidim u Otavu i pružio ruku čovjeku iz se ko koja i ti ovako. Da, čovjek mi je bukvalo dao 10 minuta svog vremena. Jedno najlepši, ja sam se ne jedan jedno najlepši trenutak kao u mom životu i kada sam video samo na Facebooku, samo na Facebooku preko 3 miliona poruka koliko je čovjek taj života, koliko je života taj čovjek promenio, ja sam rekao, jedno dana kad odem s ove planete, volio bi da je moj život nešto značio. Da znam da sam stvarno dao sve od sebe da pomognem ljudima oko sebe ako sam bio u mogućnosti. A hvala Bogu imam mogućnosti. A imam i, i resurse da to radim. I sama ta namjera da pomogne nešto što je ispunjava. Ali moram bih da kažem jednu stvar. Sada ja imam, ja sam blagoslovljen da sam danas ovdje, da sam danas u tvom podcastu. Uopšte ovo gostovanje uzimam zdravo za gotovo. Ne samo ovo, bilo koje gostovanje. Ali hajde, ne moramo mi da pravimo velike teksto, tektonske promjene, tako se ne prave promjene u stvari. Ja tvrdim odgovorno da u tvom kvartu, god ti živiš u krugu od 100 do 500 metara, postoji jedna osoba da ti ne znaš da pomoć neophodna. Hajde da krenemo od svoje ulice, od svog kvarta, da radimo, da služimo ljudima. Na neki način možda je glupo. Ne znam li je glupo da ovo podijelim. E, ajde, ajde kažemo da nije. Kada, e, kada spomeneš Kanada, svi u Kanadi pare rastu na drvetu. Kad sam došao u Kanadu, u zgradi u kojoj sam živeo, prvi godinu, godinu i pa dana sam bukvalno kupovao svaki vikend hranu za nekoliko stanara moje zgrade, koji su uglavnom stari ljudi u penziji, koji su jedva sastavljali kraj sa krajem. Nisu imali ni od čega da žive ne kažem da bi se hvalio, nego kažem da sam uvijek razmišljao da treba da krenem od tu gdje sam ja. Tačno da sam ja pristao na društvenim mrežama, da imam neki lep following, da ima dosta ljudi koji me prate, ali se trudim da krenem od svojih ljudi sa strane. Jedna lepa reč upućena danas, ne znam, osobi koja radi u prodavnici, konobar koja radi u restoranu, osobi na ulici, nekom neznancu, i kada ti se uzvrati, to je ono što mene ispunjava non stop. I ta želja da budem bolji nego sam bio juče. To me tera. Jer smatram da još uvijek imam mnogo, mnogo da gulim, da bi bio tamo da želim biti. A sada, pogotovo, pošto ti imaš i dvoje djece, imam jedno dijete tek sam postao pre tri i mjeseca. Um, Iskreno, volio bih da jednog dana moj sin um, kaže, kada ga pita ko je njegov heroj, da kaže njegova mama. To bi baš onako voleo. Zašto mama? Zato što mama je pravi heroj, brate. Zato što žene su daleko jače nego što misle da jesu i odgovornost koju one imaju u odgajivanju naše dece, odgajanju naše dece, i generalno našim životima um, je nevjerovatna i njihova moć je ogromna ja uvek kažem bez Aleksandra nema srđana sve ovo što vidiš kod mene sve ovo što ja radim to je sve zahvaljujući Aleksandri jer ona je svih ovih godina zamisli od, od samog starta tvoje veze ti samo čuješ ti to možeš ja vjerujem u tebe kunem ti se kunem ti se nikada ništa drugo nisam čuo ti to možeš ja vjerujem u tebe volio bih da sam ja bio takav, u početku nisam, čak se mi sabotirao, jer ona je bila veći nivou svijesti nego ja. zanje nje godine se situacija totalno preokrenula, ali zahvaljujući njoj ja sam tu gdje jesam, a ujedno bih volio da taj sin ili sutra moja djeca koliko god je budem imao, kažu da pored mame drugi heroj je bio njihov tata. I to, je bio to, to je jedna od njih želja koja me vuče to. Jako lijepo. <kuh> Nekako dijelim. Dijelim te osjećaje s tobom. E, malo trebam isprocesuirati ovo što si rekao, jako, jako je moćno. Mm -hmm. ovaj, šta bi rekao da, da si naučio u zadnje vrijeme, a da te iznenadilo da nisi znao prije? Ili neka lekcija koja ti možda dugo trebala da ju, usvojiš, da ju savladaš. Nešto novo, osvježavajuće, čega se nisi nadao. Nekako, koliko god mislio da si sam na ovom putu, da, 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 da... me stvari iznenađuje iznova, iznova. Koliko zaista dobrih ljudi ima na ovoj planeti iznenađuje me koliko, jer nisam nikada, tek sam u zadnje dve godine počeo stvarno da sebe dajem ono, maksimalno. Da kontent dajem besplatno, da ljudima dajem od srca. I iznenađuje me koliko se zapravo, evo ovako, kada mi Instagram pao, ja sam, brate, stvarno mislio da au čoveč, ovo je zajebano. I tada sam video koliko moje dvogodišnje, ali zaista nesebično davanje bez očekivanja se isplatilo u tom trenutku gdje se ljudi skupili i da su ljudi mi slali poruke kako možemo te podržimo, šta možemo da za tebe, na koji način. To nisu bile par poruka, nije bilo ni čak ni par desetina, pričamo o stotine poruka pričamo o ljudima koji su i influenceri i na tržištu su i neki, mnogi od njih ti znaš i neki su i bili kod tebe ovde. Tada sam zapravo bio najviše iznenađen. Koliko je to da... Tada sam tek dobio, ajde da kažem, um, potvrdu koliko je bitno davati bez očekivanja istinski bez one manipulativne misli za ja ti dajem da bi mi se vratilo. To je jedna od lekcija koje sam naučio skoro, na čemu nema ni par mjeseci i to mi se vraća i kroz konferenciju mi se vratilo, recimo i kroz platformu i ranije. To, ja volim zovem to zakon, to, to je jedini po meni zakon koji postoji u životu, to ja ga zovem Božiji zakon, zakon davanja i primanja ili uzroka i posljedice. Kako seješ, tako i žanješ, kako daješ, tako ćeš i dobiti, ali mora da bude i srca. Jer sam tada dobio, da kažem, potvrdu da svo to davanje mi je omogućilo da mi se kasnije vrati kada sam se možda najmanje nadao, a kada mi je najviše trebalo. To je baš onako jedna od onih lekcija gdje vjerujem da treba da daš što više. I nekako, ja vjerujem da što više imamo, to više dobijamo. Što više dobijamo, to više treba da dajemo. A što više dajemo, to više dobijamo nazad da damo još više. I tako pokrećemo taj krug davanja i primanja i samo gledaš kako se polje mogućnosti otvara. kad se najmanje nadaš. Jako lijepo rečinu. Mislim da je pravi trenutak, a par puta si spomenuo do sada <kuh> svoju platformu. Pitanje će ići u sljedećem smjeru. Da nam kažeš šta je ona danas, koja je njena vizija, i šta ti očekuješ da će se kod tebe emotivno a, promijeniti kada tu viziju ostvariš? Namera platforme je... Danas. Danas pa vizija pa tvoje emocije. Namera je da ljudima da ona znanja koja su im potrebna da reše neki specifičan izazov, znači da ih odvede od tačke A do tačke B da im pomogne, da im da neka, ajde da kažemo, ja bi volio da, da ta platforma bude pandan obrazovanju. Da sutra bude glavni izvor obrazovanja ljudi, da dobiju ona znanja koja sam potreba za vreme koje živimo. Dok ljudima ne daš neko drugačije rješenje, oni ne znaju za drugačije rješenje. Nažalost, po meni, i dalje danas ljudi veruju da je formalno obrazovanje dobro obrazovanje, aj tako da ga zovem. Ja suprotno, ja vjerujem totalno suprotno, jer uopšte ne prati svet u kojem živimo i tempom kojim se razvijamo. I dok ti ne daš nešto drugačije, ne očekuješ drugačiju promjenu. Moja je da ta platforma ima sto hiljada ljudi mesečno na njoj prisutno. Da dobiju, da reše neki specifičan izazov. Nebitno da li je pitanju da se oslobodiš neke traume, oslobodiš anksioznost, rešiš depresije, naučiš da mozak radi za tebe, formiraš nove navike, održavaš motivaciju, Možda da se samo želi zaslušaš nešto pozitivno. Nije bitno da svatko može da dobije ono što je potrebno da dođe od tačke A do tačke B, šta god za nju ta tačka A početna bila i tačka B krajnja bila u tom trenutku ili to je faz njihovog života. S, m, stvarno, ja je zovem najveća platforma praktičnog znanja, jer svi edukatori, ujedno i ja koji sam edukator na toj platformi, želim da ljudima daju nešto praktično što im stvarno može biti onako merljivo da urade, to će pozvesti neki rezultat. Da li u oblasti komunikacije, marketing, kažem ti, neurobiologija nije ne bitno. I, ali ona je samo jedan mali deo neke veće vizije koje ne mogu sve da podelim sada, ali je recimo jedna desetina neke celokupne vizije koju ja imam uh, Da bi bih volio da je stvarno jednog dana ljudi um, da tu dođeš ako ništa drugo da dobiješ možda čak neku inspirativnu priču. Zašto ne možeš da podijeliš sada? Zato što ne želim. <laughs> Zašto ne želim? <laughs> Iz prostog razloga što je, to su već neki narednih 7-8 koraka koje ja već sada znam za narednih 10 do 20 godina. Se Kom bojiš brac? da će ti neko ukrasti ne, ideju ili ne, što? Ne, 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 bojim ne, se. Neko je razlog da ne želiš podijeliti? Ne ne me iskreno. Jedno ne sam, moraš podijeliti, mislim, ali me zanima razlog. Za mislim, <laughs> nema, nema, mislim, mogu da podelim par stvari, evo reći ću ti. Jedno sam ne želim sve dok mi, je, jer jedno sam baš ne želim. Nisam ni razmišljao zašto ne želim, jednostavno sam ne želim. Ali ne ja mogu ti kažem, jedna od namjera mi je da otvorimo teretanu, koja će biti unikatna teretana, kombinacija teretane za telo, teretane za mozak. Znači, bukvalno će bude takav sistem koncipiran, da odradiš, ne znam, 30-45 minuta treninga, 15 minuta treninga za mozak. gdje će imati, ne znam, kao McDonald's, na primjer, fazon, što se meni tiče ljudi ukradu ideju i neko otvore, to je bi, biće bolje za sve nas. da, da imaš, da klikneš bukvalno moju platinu i zbereš šta će slušaš. Možeš slušaš da treniraš, možeš nakon toga, ali obavezno da bude. Druga namera mi je da kupim futbalski rukometni, bojkaški, košarkaški klub i folklorni ensemble i da sve ove stvari, ovo obrazovanje, prilagodimo deci račitih uzrasta, ih učimo od malih nogu kako da, da maštaju, da ne izgube svoju autentičnost od u sebi, da nauče, kreiraju navike, da se nose sa emocijama, kako da kvalitetnije dišu, da, da razumeju kako se koncepti menjaju, kako firmeru verenja, kako da, da ostvare svoje snove. Znači od malih nogu da im damo totalno drugačije obrazovanje. Ja bi to volio uraditi kroz sport, na jedan specifičan način. Da ću da pronađem stručnjake, da platim koliko god treba, ali da koji se rade na pravi način sa decom, to je recimo jedan od sljedećih koraka. Um, ima tu još par nekih stvari, ali to ostale stvari ono ne bi da otkrivam, ali recimo ovo su neki koraci za dalje. Hajde, ne moraš otkrivat dalje, ali mislim da <kuh> možda ti je neugodno pitanje. Uh, vjerujem, vjerujem da bi i meni bilo da, da ti meni uh, postiš kontra pitanje. Mm -hmm ali vjerujem da netko iz publike može imati velike koristi od ovoga. Ako uspijemo zajedno odgovoriti zašto, možda nisi ni promislio kako si rekao malo prije. Hajde da probamo promisliti. Zašto nisi htio podijeliti neku veću viziju? Da li iz toga što možda ono, ako kažeš nešto na glas pa se ne ostvari, izgubiš kredibilitet u društvu ili u onom nekakvoj bližoj svojoj zajednici među prijateljima, ili su možda neki drugi razlog. Znači, nije taj razlog da će neko... Ili ja znam da ja nije ni jedan promil realizacije nekakvog projekta, tako da ja vrlo, vrlo olako dijelim svoje ideje i svoje ovaj, nekakve vizije lud brenda, recimo. Jel možeš da Mogu. Ja, Evo, sad sam dobio odgovor odmah. Zato sam shvatio da nisam i totalno definisan na pravi način, prema da ih pričam što nisam definisan totalno. Ovo su projekti koje znam, koji imaju definiciju na kako će izgledati. Okay. Nekoliko, ih, nekoliko njih nema, ali ja sam sad slažen sa tobom. Ja i također delim sve ideje. Pre nego što je platforma nastala, ja sam rekao da će izgledati, da će bude Netflix za svest, na fazom Gaja mi je recimo inspiracija, a neće možda biti prisu, ko Gaja, bit će drugačije. sada kada pogledaš to je zapravo Netflix i Spotify u jednom. Dizajn je brutalan, rad aplikacije strašan. Ja sam to pričao 4-5 meseci pre nego što je platforma nastala. Otvoreno sam pričao i ja sam siguran da će u nekom skorijem budućem periodu nastati, neću kažem kopije, ali slične stvari, što je savršeno ok, ti si nečemu pionir, radiš neke stvari novo, a razlog zašto ja vjerujem da trebamo delamo ideje, ja se ne plašim, to ti kažem odmah sada, jer zapravo vjerujem da se da ljudi žele da pomogne. Nikad ne znaš ko ti može pomoći. A razlog što ti nisam rekao druge neke stvari, sam shvatio bukvalno sada da ja zapravo njih nisam ni definisao na pravi način, a, kako bih volio da to ide. Mogu da ti kažem još jedan projekat, koji znam od prilike, recimo namjeram je da kupim grad, ne da ga kupim, bukvalno ga kupim, ali možda i da kupim recimo selo gdje će organizujem zajednicu koja će živjeti malo drugačije. Da se tu, gdje će svako, gdje će ja bukvalno ako treba, ja ću ja poklonim zemlju nekome za koga znam da je u skladu sa vrednostima i tako dalje ko želi da napravi jednu zajednicu drugačijih ljudi. To je također jedan od projekata. Ali to je sve u stupu ove kompanije. Pa recimo, na primjer, vidim također projekte gdje ćemo da radimo um, kafiće, sa totalno stvarno pravim stvarima, znači da nemaš alkohol, nemaš ti neke stvari, je drugačiji vid. Više kao zajednice, gdje će ljude dolaze da, da priču o idejama, da bude kao kreativni centar kafića. Mislim, to su ret, neki 4-5 projekata za narednih 10-20 godina. Ima još par njih, ali evo sada, ja, ja bih bi ti ih rekao, ali vidim da ne znam kako da ih definišem. Jer strah definitivno nije, a s druge strane nemam taj problem. Uh, zašto bi izgubio kredibilitet što nisam ostvario ideju mislim nema veze sa znanjem koje ja posjedujem um, također ja sam samo ljudsko biće pa već neko vrijeme ja imam izazove kako da, da sebe, da ponekad recimo napišem te namere ujutru koje svima govorim već 10 godina. Zašto? Jer mi je sam poremećen kako je mali došao. Pa neke nove stvari, pomestu te zapišem uveć ujutru i pročitam. Sad ja imam malo veću sposobnost da se fokusiram u meditaciji, da to prođem kroz njih. Ali recimo, na primjer, ispao sam iz rutine treniranja. Jer jednom sam imao mnogo posla, odjednom otvaram kompaniju, došlo dete, milijon stvari i ja po cijel dan za laptopom. Pukte, ne, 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 idem sa treniram, kao da gubim vreme. Znači, samo sam običan čovjek koji, ako ćeš ti mene da držiš najvećim mogućim standardima, ti živiš u iluziji. Ako na mene gledaš kao da ne znam šta, opet živiš u iluziji. Ne bi nikada trebao da gledaš na nekoga da je ne znam nešto šta posebno. Smo svi samo ljudi, onda imamo očekivanja i mi se razočaramo. I ako ja vidim vinka koji je lepog izgleda, hrani se zdravo, vamo tamo, i odjednom ti radiš nešto što si samo čovek, iluzijan, pada u vodu, i onda problemi. Upravo, upravo iz tog razloga <laughs> naš, a, vidim da je jako puno kreatura sadržaja u našoj niši, ne samo na Balkanu nego na svjetskoj razini koristi jako puno clickbait naslova. Ja sam isto kriv nekad, zovem. isto sam testiram malo i gledam kako će ljudi naići na to. A, gledam kako zapravo se ponavljaju jedne te iste ili vrlo slične izjave, drugim riječima, floskule, kako se kroz taj clickbait prodaju i zapravo nekakva brza rješenja, kako svi ti ljudi koje mi pratimo i velikoj većini ljudi su možda i nekakvi uzori i nekakav standard ponašanja, zapravo ne komuniciraju iskreno i sa integritetom sve ovaj, događaje u svom životu i zapravo pokušavaju prezentirati jednu savršenu sliku sebe. Ja sam odlučio da ću ići malo u drugačijem smjeru. Iz tog razloga ne znam. Bez obzira na to što su teme o kojima želim komunicirati su zdravlje, pogotovo preventivno zdravlje i tako dalje, ja mogu ljudima i više puta sam ovaj, otvoreno rekao da, da trenutno recimo pušim cigarete, mm. a, pa neko se iznenadi čak ko, ko me upozna kad dođe ovdje, pa kad poslije toga zapalim i onda možda mi se upali lampice kaže ono kao di je tu integritet, vidi priča o, o temama osobnog zdravlju, razvoja, priča o zdravlju, priča o fitnessu, o tim nekim stvarima i sad puši. Ja kažem ljudima otvoreno da ja nisam savršen ovaj, i mislim da je zapravo to bitno za ljude da shvate da, da nitko od nas nije savršen i da onaj koji ti izgleda savršen ili, ili te laže ovaj, ili, ili ti nešto ne komunicira što, što bi ti mogao iskomunicirati da... I to je zapravo, najveći problem je u tome što ljudi, ljudima se prodaje nekakva savršena slika života, ona, ona, realno ne postoji. Ovaj, I to je sasvim ok. Ja sam osjetio kod sebe kad sam počeo komunicirati na taj način sa publikom i kad sam sebe počeo prihvaćati tako da nisam savršen, a to je recimo jedna od mojih mana i vrlina, perfekcionizam, ovaj, nekako se zapravo opustiš. Budete ljepši. Ja imam veliki respekt za ne clickbait naslove i ne vidim pojentu toga, ne vidim uopšte pojentu. Neći minut, da ja sam bio gozden na emisiji da sam pričao, bukvalno sam bio pozvan da pričam na temu meditacije, promjena mozga i tako dalje i na kraju 5 minuta sam, ne znam, spomenuo nešto oko ljubavi i naslov je bio, uradite ovo da vam seks bude, ja ono gledam da li je moguć. Mislim, to je teški clickbait. To je stvarno užas, me to nervira. Ja sam uvijek na svojim podcastima stavljao naslov kako jeste, kako smatram na svemu. Nema clickbaita, nema više nikakvih stvari. Um, meni, od mene imaš veliki respekt za to i stvarno smatram da je to pametno što radiš. Druga stvar, vrlo bitna stvar, ja znam veliki broj ljudi koji sebe prezentuju, znam ih lično, neki su prilično poznati, veliki following imaju, neki su čak i bili kod tebe, neki su i kod tebe gostili, drugim pokazali, nema veze, ja i znam ih znam i privatno, smo su super, ali sebe predstavljaju samo u najboljem mogućem svetlu. Što je ok, donekle, problem je što onda kada ti, a neminovno da ćeš nekad napraviti grešku, ljudi će te onda totalno, znači bolje da budeš ono što jesi. Meni je najveći kompliment bio kada mi ljudi kažu, kada smo, pogotovo na konferenciju se malo više dodjera sa ljudima, imamo bilo par ljudi, da pričamo, kada mi ljudi kažu, pa Bog te isti si ko na, ko na Instagramu. Jer sam ja i na Instagramu i pustio suzu i pričao stvarima koje ne uradim kako treba. Evo čak i tobom sam se poverio da sam, mislim, ok, ja to smatram da trebamo da budemo i ranjivi i da sebe otvorimo, ali nisam to rekao da bi sada, ja ne znam, neku priču, prodala. to je tako bilo, nažalost. Mislim, misliš da mi je drago, bilo sam i do to sebi. Ba nije mi bilo drago. zamisli imaš prijatelja koga stvarno voliš. Stvarno voliš tu osobu. Ceniš. Ne jednog, nekoliko njih. I ti viš da si ti ljubomoren, da imaš dosta zavis prema njima. Pa Brati je pomog... ljubomorana brate, sestra je ljubomorana <laughs> na e, sestru. A oni ti pomogli, ne znam na kako, javno u fazonu, nema veze, ali to je dobro. I si osvestio uh -huh. i rekao si, ok, ajde radim sad na tome. Na kraju krajeva, mi smo samo ljudi. Pa brato si ti, ko zna koliko puta pogrešio sa nekim ljudima ovdje, pa nisi dobar, pa ti se nije svidjelo, pa nije ti bilo ni prijatno, ni ugodno, ni šta ti ja znam. An... Čekaj, evo ovaj ti ovako. Na mojoj platformi ima sada u ovom trenutku 25 edukatora drugih. Znači imamo 20 edukacija iz neurobiologije, 25 drugih edukacija i tako dalje. Imamo sa 30 nešto edukatora snimljenih. Sljedeći mjesec nijemo se još 7-8. Svaki mjesec nijemo sa 7-80 edukatora, emisije, podcaste, edukacije i tako dalje. Ako ti misliš da su svi na toj platformi autentični, financijski nezavisni i tako dalje, ti su u velikoj iluziji. Ne moraš ti da budeš vinko financijski nezavistan ili da budeš 100% autentičan ako ti ne možeš naučiš veštinama efektivne komunikacije. Jer si dobar komunikator. Pa nisu svi Bog te rođeni da budu nezavisni financijski da žive. Mislim, ja jesam, ja stvarno živim od ovoga što ja radim, pričam, propovedam, ja živim od ovoga već godinama. Ovo je moj osnovni, ovo je jedin koji, koji ja radim. Ali nisu svi tu i to je ok. Postoje ljudi koji imaju potencijala da budu negde tamo gdje žele biti. Pre tri godine, znaš kada bi ti mene pozvao u tvoj podcast? Nikad. Nikad. To je pred samo tri godine. I ako ti meriš mene sada, u odnosu ono gdje možda mogu biti, onda već pričam nekim dobrim stvarima. Možda ti sada a imaš potencijal, nisu što uvijek tamo gdje želiš biti. Ja ću dovesti na moju platformu. Jer možda tvoj nivo je potreban nekoj osobi koja teži i nivou. Ili vjeruješ da za pripremu za ovaj naš razgovor danas, sam pogledao naš prvi razgovor. Mm. Ja sam sebe nisam mogu gledati. Majki mi. Zašto? To je toliko petljancije, toliko... A, mi vremena treba da postavim pitanje. Toliko filozofije, toliko nekonkretnosti. Znači, ja sam gledao to, ja sam imao konstantno nelagodan osjećaj u stomaku, u prsima, ne znam gdje, ja sebe nisam mogu slušati. Ja nisam mogao čekati da ja završim sizom da ti kreneš pričat. Sanimljivo. Evo, ozbiljno. Ja sam, uobičajeno sam ja jako kritičan prema sebi i svaki podcast pogledam da bi ga evaluirao svoj nastup i da bi pokušao napraviti to sljedeći puta bolje. Bravo. I iskreno kažem ljudima, evo, ja znam po nekim komentarima, većinom su komentari pozitivni, Možda su neki, ovaj, ne žele biti grubi prema meni, ovaj, ali znam da postoji puno prostora da, da unapredim svoju vještinu razgovora i svoju vještinu interviranja drugih osoba. Jučer si dobio jednu veliku pohvalu od našeg zajedničkog prijatelja Ivana. Uh -huh. Ivan je rekao da si poprilično mnogo napredovao, da se priprema drugačije, da si daleko konkretniji, da tačno znaš u kom pravcu želiš da ideš i kako je i tako je dalje. I ovaj, mogu te reći, da se slažem sa njim, apsolutno. Nije što ti ja sad pričam, nema veze sa time. Ja sam ne rekao još pre, nego mi rekao da, da dođem u opštu epizodu. Ja smo imali razgovor, smo se vidjeli lično. Ja sam ti rekao šta mislim o tebi i tvome radu i koliko cenim zapravo to što radiš. I na koji način pristupaš. Ja sam ti rekao još neke druge stvari za koje verujem da te tek čekaju. Ali to je došlo pe kao za tvog rada i meni se to sviđa što si rekao, jer takođe svaki nastup svaki podcast, svaku emisiju, svaku moju konferenciju, svaku moju radionicu, ja sam pogledao da vidim isto to da bi sljedeći put. Jer ja se bavim javnim nastupom, ja obožavam javni nastup. Mnogo volim... Sad će god... neko reći da smo zaljubljeni u sebe, pa, pa, se zato gledamo. Ne, ne. <laughs> ne, nego želiš da budeš bolji sljedeći put. Ali možda put. i to ima nešto istine. Iskreno ću ti reći, ne bih tako to nazvao, volim da čujem na koji način sam to odradio. Na, na šta često urad... Ja sam bi bi postao bio PDF nekih mojih edukacija. Uh -huh. I recimo ono što ti ne znaš, ono što ja radim, ja uzmem koji znam tu materiju, uh -huh. ja je iščitam i jednom pre to mene supruga je pitala, ka šta ti radiš ovih dana uopšte, šta ti znači ovo, rekao ti to znaš. Rekao, ljubavi, čitam da vidim na koji način mogu da to prezentujem još jednostavnije. Ja pričam i vežbam sa njom, rekao, kako te ovo zvuči? Pa, ok, ok, majmo drugačije, da prezentujem drugačije. I sad sam dobio, bio sam na prezentaciji a jednog profesora u Puli i kad sam vidio njegov način izlaganja i govora, dobio sam takve ideje kako da svoje izlaganje promenim. A jo, koja, koja milina slušati. Hoće kaže kaži, znači smo mi zaljubljeni u sebe, već samo želiš da budeš bolji. To nema ništa loše. Daj mi reci, ja vjerujem da je danas u svijetu e, preplavljenost informacijama, distrakcije kroz notifikacije, kroz društvene mreže, kroz ekrane, jedan od gorućih problema, uh -huh. problema o kojima, po kojim se često priča. Kako to izgleda u tvom životu? Taj je tvoj odnos sa tim modernim uređajima. Sad nam, našao kada smo pričali da ponekad možda budeš licemjeran, ako ti nešto radiš, a nije suprotno. Uh -huh. Uh, također recimo pa mene na mojim društvenim mrežama ja sam kreator nisam konzumator znači ja ne konzumiram društvene mreže zaista ponekad se osjećam krivim jer ono propusti da neki ljude možda ispromovišem a možda sam mogao da im pomognem i bude mi žao i onda sam se potrudio da provedem neko vreme na društvenim mrežama da vidim šta ljudi rade ili izbacuju da pomognem nekima pogotovo dragim prijateljima kada izbace svoj program svoju radionicu svoja dešavanja ali redko, redko kada konzumiram društvene mreže, jer imam svoj sistem odakle crpim znanje koje meni najviše prija, to ja volim slušam naučne podcaste, ima nekoliko njih koje slušam i da volim čujem nekog novog naučnika, vidim njegove istraživanja, tipa kao što sam slušao, ti, na primjer recimo jedna od stvari koje obožavamo vi danas, vidim mi se od Lise Miller, um, The Awakened Brains, se zove njene istraživanja da je pokazala da postoji duhovni mišić u našem mozgu, pa kako molitva i meditacija omogućava da bude zaštićen od da ti odeš na, na njeno istraživanje na sajt, pa med, pronadiš njene studije i sve to nauči što ja crpim znanja to je onako kako sam ja sebe da kažem um, usmjerio odakle ja crpim i možda slušam inspirativne priče kroz podcaste, ali reći ću ti iskreno postoji nešto što mi je tako urezano ostalo od našeg prvog podcasta i nekoliko sam puta spomenuo nadam se da mi neće zameriti, nekoliko puta sam spomenuo tvoju suprugu uh -huh. i ne mogu a da se ne otisnem utisku um, uh, ovo nije bilo formalno rečenje nas bilo je van toga, gdje je tvoja supruga rekla, parafriziram, sve to je super, ali je teško sranje. Život je prost. Imaš cilj, napraviš plan, preduzmeš akciju. Ako ćemo iskreno, godinu dana ja to imam u svojoj glavi, ja sam to nekoliko puta spomenuo, i ako si štucao nekada, to sam te ja govarao. Spomenuo sam tvoju suprugu, znači, meni je to tako urezano ostalo. I mene kad pitaju, srđene, da li je nama potrebno sve ovo Reko, Da znaš da nije. Postoje samo tri stvari, zapravo četiri. Treba ti cilj, ono se namjera, plan i akcija. To je to. Koja je četvrta stvar? Fokus. Ne zaboravi na fokus. I to je to. Zapravo, ti danas treba da budeš, ja mislim da je najvrednija, najvrednija, resurs Danas jeste naša pažnja. I mi moramo da naučimo kako da usmerimo pažnju pravom smerom. Da usmerimo svoju pažnju, jer ono naša na kvantnom modelu radnosti da ide pažnja, tu ti energija. Da usmeriš pažnju kao onome što želiš i da pažljivo sortiraš izvore i informacija. Nemoj uzimati s toj edukaciji. Ja, ja ću iskreno reći, ne treba tebi ni moja platforma, druže. Ne treba ti ništa. Ono što je tebi potrebno pa da ovo, pričam i biološki, pričam i duhovno, pričam iskustveno. Treba ti stvarno namjera, treba ti nešto što je veće od tebe, nešto će stvarno te natrag da ustaneš ujutru sa uzbuđenjem, treba ti neki odokativan plan, ne, ne, ceo plan, samo barem par koraka ili prvi korak, prva kora, dva, tri da znaš i da samo ideš ka tome. Dokle god ti držiš fokus ka tome, po meni ostvarenje tog nečega je gotovo osigurano. Samo da ga zadržiš. Sortira informacije, izaberi jednog podcastera koji ti sada rezone sa tobom. U jednom trenutku meni to recimo bio Ben Grenfield. Obožavao s njima Više ne rezonuje on. Pa sam tada, pre njega sam slušao još 2016. 15. 17. Tom Bilju bio Impact Theory tada. Ben Griffin bio još 2012. Ja sam počeo s njega 2017. 18. Pa sam jednom trenutku počeo slušam uh, samo pokojnog Wayne Dyer'a. Samo njegove edukacije upijao. Pa sam počeo slušam Pazi, pre nego što imam postao Andrew Huberman, ja sam imao njegove edukacije koje sam, koje sam inače kupio, ali ovaj, to je više bilo nauci i me je interesno pre nego što on postao koji je sada. Pa više ni on nije rezon ovo sa mnom. Znaš, mi ljudi kažu, svaka njemu čast, je podcast industriju, sve super, ali po meni postoje daleko i bolji naučnici i daleko bolje stvari. Ja slušam to. I on što odgovara i to je to. Sada sam u fazi kada me recimo, Više interesno što si ti rekao malo pre, a to je da mi više ne treba znanja, brate. Treba mi samo da ja primenjem ovo što znam i da pustim da malo iskustvom čoveče uradim To je pravo se. znanje. Za to, to je da. pravo znanje. Super je teorija da imaš um, način da predstaviš neke merljive stvari. Stvarno znam ako ti kažem radi to, to, to i to. Čoveč, imam... imam imam stotine protokola u svojoj glavi. Za svaku moguću situaciju. Ne treba mi više to. Sada hoću malo drugačije. Hoću da pređem na taj sljedeći nivo svesti. Ali nije čak ni pitanje protokola. <clears throat> Naprimjer, osoba može u mjesec dana konzumirati sate i sate sadržaja. Bilo kroz knjige, bilo kroz podcaste, bilo kroz audio knjige, kroz filmove, kroz glazbu. I što ti kažeš, u jednom trenutku ti je odgovora jedna osoba, onda kasnije se prebaciš na nekoga drugoga ko ti u ovom trenutku više odgovara i tu i tamo nikad ne znamo kada će se desiti sad govorim u svrhu toga da je ipak informacija bitna ipak dođeš do trenutka kada osoba kaže nešto na pravi način tebi u pravom trenutku što te toliko emotivno pogodi da ti da jedan jako dobar ono boost energije, motivacije, inspiracije, da doneseš nekakvu odluku koju si odgađao ili da poduzmeš nekakvu akciju ovaj, koju, si, koju si odgađao. Ipak nije da ja samo pljujem po, po informacijama ili da smo sad ja i ti kao nekako smo došli u fazu života kad se trudimo ne konzumirati toliko puno informacijski, više iskustveno, Ovaj opet informacija a, ima svoje mjesto. Ali problem je količina informacija, mm -hmm. problem je filtrirati to, problem je samokontrole da to ne konzumiraš previše. A, sad kad pričamo o tome baš me zanima ne znam, koristiš Android. Mm -hmm. Da li si pogleda u zadnje vrijeme ili bi možda se znao reći napamet ako ima ona aplikacija kao na iphone screen time, što ti prednjači, recimo u tvom danu, koristići laptop ili koristići mobitel, koju aplikaciju, a, koji sadrže šta, šta najviše konzumiraš? Instagram. Kroz dan. Instagram. Instagram ti je broj jedan. Da, ali šta, ja je, bol... šta je broj dva, broj tri? Uh, Instagram, TikTok, ako aplikacije, ali uglavnom ima, zove se Neuroscience News site tu izbacuju dno smisla za svakog dana. To jako baš konzumiram, onako za svoju dušu i četvrta je sport. Sportske vesti. Volim basket, a, imam neku želju da pokrim neki podcast o košarci, samo to je moja neka skrivena strast. Obožavam to, to, to nemam sam vremena za te stvari. Ali Instagram, ali reći iskreno, ja mnogo volim Instagram. Ja istinski uživam u kreiranju kontenta za Instagram, u interakciji s ljudima na Instagramu, u rađenju lajvova ja istinski to je moja strast makar imali sutra milion pratilaca kao um platforma znaš ko će voditi taj Instagram neću ga dati nikome Ma nema šanse ne znam mi dogovara na poruke i te stvari ja ću da ga vodim jer ja istinski uživam u tome i kad je meni Instagram pao ja sam imao osjećaj da je moj glas izgubio moj identitet je nestao to je tako bilo teško za mene svariti a sam rekao, neka izgradit ću te ponovo. Ja uspasno izgradim ponovo. Sa neke strane, i opet publika je tu, jer kvalitet ne nestaje, ljudi ne zaboravljaju. Ali slažem se tobom da trebalo da malo kontrolišemo sadržaj koji unosimo. I... Um, moja supruga ima pametnu strategiju koja je dosledna, ja nisam toliko dosledan, jer ipak malo drugače sada sam fazi, da recimo odvojiš sat vremena u toku dana i budi sat vremena na mrežama konzumiraj, radi šta hoćeš, ostalo vreme skloni. Dobio sam, danas, dobio sam juče i danas pohvalu i dobio sam prošle dva puta, nervatno Četiri puta sam dobio u zadnje dvije dvije dvije, ne, pohvale. Kažu srđane, kad sedimo sa tobom, to je uživanje, tebe nema telefona ni na stolu. I to sam baš onako svesno počeo da radim, da ga sklonim ne na stolu, nego da ga slonim sa vidika, da ga nema usmerim 100% moje prostorne pažnje tebi i tome što ti radiš. I ovo što pričamo. Ima jedna veština koju bih volio da spomenem, koju se ja trudim sada maksimalno. Ti je imaš jer je i opisu tvog posla, a i razvio se ovako, ja znam kad smo pričali van ovih stvari, to je to takozvano aktivno slušanje. Gde ti, shvatio sam da što više aktivno slušaš druge, to njima podižeš vrednost i značaj, i da ljudi zapravo žele, osjećaju se više poštovanije od strane tebe kada im daš prostor da oni kažu ono što žele da kažu. Ja mislim da je podcast jedna od sjajnih stvari da ti ipak s nek strane mora da budeš takav i da naučiš da slušaš pažljivo i da možeš da vratiš priču sa ovoga na ono vamo dalje i tako dalje što si ti radio nekoliko puta već večeras, odnosno danas. I mislim da je to jedna od onih varijanti koje, ako neko želi da razvije, to je najmožnije jedna od, pored fokusa, i, odnosno pažnje, aktivno slušanje možda najvažnija viština današnjeg, današnjeg sveta u kojem živimo. Svi želimo da kažemo nešto. Bil, bilo, bilo što aktivno danas da Radi. I biti fokusiran na nešto sa pažnjima je jako teško, da, definitivno. ja sebe, opet da pokažem ljudima da nisam savršen, ja sebe znam kroz dan uhvatiti da više puta, iPhone ti recimo ima tu Dajte tu mogućnost da, uh -huh. da, da pogledaš to se zove pickups. Koliko si puta uzeo telefon, otvorio ga i šta je prva aplikacija koju si otvorio to se zove pickups. Znači, pokazuje to. Ja pokazati tvoj screen time, ali ti pokazuje pick up, znači kad, kad uh -huh. izađeš iz lock screena, kad uđeš u telefon, šta je prva aplikacija koju klikneš. Šta tebi to, to, to broji. Koliko koliko koristiš telefon vas me zanima. Evo, ajde da, da se pohvalim. Da se pohvališ. <laughs> sad ćemo biti ovako. Znači, sad ću ti govoriti na zašto mi sad ne pokazuje tjedan. Okay. Možda danas nisi koristio. Tjedan. Ajmo ovako, prošli tjedan. YouTube 13 sati. Mm. Prošli tjedan. YouTube 13 sati. To. X, bivši Twitter 5 sati. Oh, wow. WhatsApp 3,5 bla bla bla. Instagram je tamo neki 7. 8. sati i pol Pickups, znači svaki put kad otvorim telefon, šta prvo stišćem? WhatsApp 215 puta. Wow. Twitter. Čak čeka, toku dana ili u tjednu? A u tjednu, U tjednu okay. 215 okay, okay. puta, da. X 118 puta. Wow. YouTube 112 puta. Dalje Safari da. znači ti danas minimum 30 puta WhatsApp, 10 puta YouTube, 10 puta X. Jo da, 20 nešto sati društvenih mreža to je dnevno dobrih. Ali dobri taj YouTube poslata. mi često radi i broj mi screen time radi mi dok se vozim u autu. Uh -huh. Svaki moj commute zapravo se tu. Ne, ja sam to nagledaš da sedu edukuješ i slušaš i tako dalje. Da. Evo vidite da nisam samo Zanimljivo. Da. Kako? Pa rekao bi, bi da sam... Bar... Ko tebe to nije tako? Rekao bi da je. Rekao bi da sam ja da barem dnevno dva sata na telefonu. Mislim da bi slago kad bi rekao. Ako računaš i da pročitam i novine, kada kažem novine, vesti... A ostatak vremena provodiš na laptopu ili... A, sad ne toliko, u zadnjih dana, ali do tada, zadnjih četiri mjeseca sam nostao bio na laptopu zbog, zbog posla oko kompanije. Uh -huh. Ali ne, ne. Znaš kako ti je moj dan koncipiran sada? Koncipiran je tako, ja s probim rano ujutru, svakako nebitno koliko spavam, odradim trening, odradim svoje prakse i mali kad je budan, ja sam sa malim. Svo progledamo napolje, sad u ovoj sezoni, sada kad je zima, pošto se rano smračava, ja gledam da prvi deo dana ne radim ništa, drugi deo dana smra, onda sedem da radim, ali obično radim recimo kad mali... Kad mali... Kako radiš? Što, što, što podrazumijeva rad za tebe? Recimo, ranije je aktivan rad bio da kreiram content. To je baš onako moj rad za platforme. Da vidim. To znači da radiš to na laptopu ili? To radim na laptopu. Uh -huh. To radim na laptopu. Da sam ranije čak i editovao neke svoje edukacije, uh -huh. montirao, ali sve je to ukupno bilo četiri sata dnevno. Mobitel plus laptop? Da, 5-6 sati. Ostatak vremena kako radiš? Napolju sam, tako dalje je to. Sastanci, što? Sastanka nemam to toliko, jednom sedmično dva puta tako smo napravili varijantu. Druga stvar je da, dobro, ako računamo Instagram live da je to deo posla, onda ima i to, ajde. Ajde, ali ja to nešto ne gledam kao na posao, ja gledam onaj baš neki malo drugačiji rad. Nekako to postovanje i taj, nekako mi to ne gledam kao na, na aktivan rad, više gledam na, na uživanje, iskreno ću reći. A ovako baš aktivan rad, da pravim planove i tako dalje, svašta, nemam više četiri sata dnevno. Mm. Ne. Sljedeće pitanje. Ja opet često razmišljam o tome kako će svijet izgledati za 500 godina, mm. 1000 godina, 2000 godina i tako dalje. Znajući ovo što se desilo u prošlosti, ovo što se događa danas, a sadašnjost nam je jako turbulentna i jako mm -hmm. dinamična, COVID-19, rat u, u Rusija-Ukrajina, rat između Izraelaca i Palestinaca, to jest Židova i Palestinaca. Umjetna inteligencija, mobitel i internet, sve ono što se desilo prije u zadnjih 20 godina, društvene mreže i tako dalje. I sve u taj razvoj tehnologije staviš paralelno uz liniju ovaj, toga, staviš čovjeka, i razmišljaš o evoluciji čovjeka kroz sve to i zapravo mi htjeli ili ne htjeli priznat razvoj tehnologije uvelike utječe na razvoj čovjeka iako postoje veliki dio čovjeka koji je svevremenski naši problemi naši izazovi naše ciljevi naše aspiracije nade i tako dalje su sve vremenske kako vidiš da, da će izgledati čovjek za tisuću godina Misliš li da, da će se desiti neka značajna promjena interna, um, mozak, naša svrha, funkcija i tako dalje? Mislim da imam dva odgovora na to pitanje. Jedan koji bih voleo, drugi koji mislim da je možda da će, da će desiti. Onaj koji bih voleo jest da nastane malo veća evolucija svesti, da ljudi shvate da granice su samo iluzija, da nema potreba zavišiš od vlada, zemalje, tako dalje. Svako od nas možda stvori sopstvenu zajednicu, da se vratimo to nekoj prošlosti, da se ćemo više okrenemo prirodi i manje tehnologiji. Tehnologija po meni ima jako veliki prednosti, ali ima i užasno velikih mana. Nekako više verujem da je taj omer prednosti i mana daleko veći na, na, na manama nego na prednostima. I nekako, ako nastavi se tempom kojim ide, i sa, s, nivom svijesti u kom se nalazimo, ne bi mi čulo da, da hiljadu godina da svijet ne postoji, da se samo uništimo, iskreno ću reći. Na ovim načinom, um, ako ipak ljudi se vrate sebi, i tu tehnologiju koriste na pravi način, sa kakav ta pravi način, je, ne znam to da kažem, mislim, ne, znam na to pitanje, to je, stvarno ima milion pravca koji možeš otići, da dalje, odu, da dalje koriste tehnologiju za ono što treba tipa ne znam za neke jednostavne stvari ali da se vrate prirodi onda može da bude zato drugačije na, na, na šta je faza ja stvarno verujem da mnogi nemaju interes da ova planeta bude prosperitetna iz nekog svog razloga koji god to razlog bio znači da li je to kontrola da li je to nešto drugo nije ni bitno ljudi moraju da shvate moć, prvo sobstvenu moć, a onda moć zajednice. A da se udruži nas 50 i da stvorimo jednu zajednicu, da vidimo ko će nešto uraditi protiv nas. Nema šanse. Ako ljudi se okrenu ka tome i da se vrate prirodi, da li ti vozi auto, nije problem, Putuje avionom, koristi kompjutere, koristi telefone, sve to su neke bolje stvari koje će dešavati, ti lakše život. Ali vrati se više prirodi i sebi. Jer ako bi čovjek usmjerio resurse, da koristi tehnologiju i veštačku inteligenciju na način na koji ja mislim da može, mi bismo došli na nivo da bi mi zapravo za jedno, ne hiljadu godina, za 50 do 100 godina mogli da živimo na planeti, sad ćemo da bude tako naivno, vjerovatno će, nije ne bitno, da, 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 ćemo, da, bi mogli da dođemo na nivo za 100 godina najkasnije da radimo samo ono što volimo da će se industrija hrane sama se po sebi automatizovati, da će nam biti omogućeno da se njive izrobotizuju da se dolazi da nam bude prirodna hrana, ne pričam već o pričam o da može da tehnologija pomogne tome, da možemo rešimo glad, da možemo rešimo sukobe i da svako od nas samo radi ono što voli i da razmjena bude kako je tebi mogla pomogne s ovim što ja volim, kako ti meni možeš pomoći s ono što ti voliš. Mislim da je to i tekako realno, može bude za sto godina kada bi imali malo više um, svesti, da nema potrebe za kontrolom i da nema potrebe za nekim stvarima to bi recimo jedan od onih mojih scenarija bio da vidim da dođemo na nivo da tehnologija radi svi one stvari, tipa ne znam čak i čišćenje ulica i tako dalje a da ti kao osoba um, radi samo ono što ti voliš često spomeneš tu riječ svijest ajde, ajde mi samo na brzake ponovi na četiri razine svijesti koje si, koje si spomenula u početku ove ovaj razgovora. Znači, prvi nivo svesti je sve da si ti uloga žrtve. Da imaš ovešće da ti nisi odgovoran ni zašto su svi drugi odgovorni sam tebe. Uh -huh. Drugi nivo je da si već preuzeo odgovornost i da si počeo da menjaš nešto u svom životu, a ne znaš kako to radiš na prvom mjestu. Uh -huh. Treći nivo je da si sada već postao malo, ja kažem, ozbiljniji kreator, ili ja bih rekao manifestator, da sada znaš kako kreira stvari na prvom mjestu, ali još uvijek kontrolišeš i nisi prepustio tu kontrolu, kontroliraš proces. Tako je. Okay. Znači, umjesto da dozvoli sebi da ideš na sljedeći da ostvariš to što želiš nekim drugačijim putem, ti želiš da kontroliše sve. Uh -huh. I četvrti nivo je po meni taj božanski nivo da ti znaš da si kreator, znaš da, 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 da ćeš stvoriti to što želiš, ali nisi uh, preopterećen kada će se to desiti, na koji način, već uh -huh. dopuštaš da život učini svoj ili kreator ili bog. Da to se desi način koji je to neko više od nas zna kako najbolje. Znači, sada nije da vjeruješ da ćeš to ostvariti, već mm -hmm. znaš da ćeš to ostvariti mm -hmm. i da uživaš u procesu, a ne u rezultatu. Kako razlučiti to da znaš na što ti utječeš, a na što ne utječeš? Evo, ona vežba koju sam isto rekao, ranije još, ti znaš šta je do tebe, znaš šta nije do tebe. Kako ja, evo, javno, tako. Želim sto hiljada ljudi mesečno na mojoj platformi. Na šta ja mogu da da bi to došlo do toga? Da pričam o tome, da uradim neke stvari sa marketničke strane, da se uradim neke promocije, da se ne znam, dovedu edukatore, da se digne kvalitet, ima tu neke stvari. Da li to garantuje da ću i dalje doći tu? Ne. Jel to zavisi od mene? Pa ne zavisi. Jer ja sam radim što je do mene. Evo još bolji primjer. Evo još bolji primjer. Evo realan primjer koji se desio. Mi smo organizovali konferenciju u Beogradu gdje sam imao 15 svojih kolega, znači imalo je naš 16 ukupno. Sala je primala oko 450 ljudi, nama je bilo 250 ljudi. Par dana pred konferenciju sam bio malo razočaran jer sam očekivao da ćemo uspjeti napuniti u punu salu. Nije se desilo, nema veze. Um, šta je bilo do mene tu? Ja sam bukvalno s Aleksandrom seo i ja sam ni pričao o tome dovoljno jesam. Ja sam je promovisao maksimalno jesam. Ja sam uradio sve moguće stvari, reklame, vamo tamo jesam. Da li sam mogao još nešto da uradim? I vidim kad sam stvarno sedeo, razmišljao i vrati nisam. Ja sam stvarno dao sve od sebe. Nije došao taj rezultat. Bio sam u miru. Ja sam rekao, i to mi je drago, sam taj dan, na, taj dan sam rekao, da kažem sad javno, Bog, to će ljudi možda držati, ali nema veze. Rekao sam, 2.26. Beogradska arena. Znači, nisam napunio sada salu, Madlenijanum, od 450 mesta, a treba napuniti 20.000 mjesta u areni, a rekao sam, 2.26. Beogradska arena. Nije me sputao ovaj privremeni poraz, koji čak nije ni poraz, već samo sam ja očekivao, nisu ispuno očekivanja, ali nisam bio ni razočaran na kraju, jer znam da sam u miru sam sad 100% jer znam da sam dao sve od sebe. E, sad, to je, u tom trenutku sam ja delimično prešao na sljedeći nivo, ali još uvijek nisam to. Daleko sam od toga. Ali mm. Ali hoćete kažem, jesam li dao sve od sebe jesam. Mnoge stvari nisu bila do mene. Mm. To znači, nije bio ni vremena ni za sada za to. sviđa mi se način na koju si uvijek pričao. Ja osobno imam problem sa tim riječima. Ja ih svrstam u neke malo negativne riječi ili u neke floskule. Nisam fan baš riječi manifestacija, mm -hmm. nisam fan riječi podizanje svijesti. Često ih vežem uz neke sadržaje i uz neke autore koji pokušavaju ti prodati nešto na brzinu, mm -hmm. koji ti pokušavaju dati neko obećanje o ispunjenju nekog cilja koje je vrlo kratko krat, trajno ili u kratkom roku. A, tako da ne, ne volim previše, ali ti si jako lijepo ovo izanalizirao, jako si lijepo ovo ispričao. Što misliš, kako prosječna osoba, ako čujete riječi manifestacija, podizanje razine svijesti, kako, kako precipiraju te riječi? Ja isto mislim da ne, nemaju pojma o čemu mi pričamo. Jer ja nisam znao o čemu se tu priča. Ja se trudim, isto kao i ti, da izbjegavam riječ manifestacija vizualizacije i sve te stvari, ja sam skonta da je Čak to... i vizualizacija mi ne spada u tu kategoriju. Ali manifestiranje, zakon privlačenja, podizanje svijesti, da pitan... fali mi tu substance neke. I, ima jedno kontrapitanje, ako ti je ok. Šta da... misliš, da li je zakon privlačenja stvarna stvar, da li postoji, iskana Kako bi ti objasnio što je zakon privlačenja? Pa, ja ne bi upotrebio ove reći, Ali bi te rekao... Koju bi reći ti u... Ajde, objasni mi zakon Ali Da li vjeruješ da postoji koncept koji je sličan zakonu privlačenja, za ovo se ti ga nazivaš drugačije? Apsolutno, čak je biološki objasnjeno. Ok. Koji je to zakon? Ne bih ga nazvao zakon. Kako ga ti zoveš? Ne, ja bih samo nazvao kreiranje boljeg života. Dobro. Šta to znači? to znači da posto... mi je subjektivno. Tačno? to znači Nije da postoji mjernije. način na koji ti možeš da aktiviraš svoj nervni sistem da radi za tebe da ostvariš ono što želiš i sada ako znamo da je promišljena namjera način na koji ti možeš da ostvariš neke svoje stvari sada znamo i po kvantnoj fizici da ti možeš da sa neke strane kolapsiraš vrijeme i prostor svojom pažnjom da se namesti situacija okolnosti da ti privučeš ono što želiš na neke strani, da postaješ magnet. Zdaj vemo, da mi imamo elektromagnetno polje oko okoli srca in okoli možga. In to je več, više ni teorija, već zdaj vemo, da ti treba da usmeriš svoje resurse, možgane resurse, pomoči jasne namere ka nečemu. Srce mora da aktiviraš, da podelješ vibracijo te, te, te namere, da staviš na frekvenco onoga, kar želiš. To je vse opipljivo, medljivo, mašine, ne obstoje nič mistično. I tvoje samo da prepustiš kontrolu, sad za to dođe tebi. Dokle god ideš ti ka tome. Kako se ti sa mističnim? Misliš kako se... Kako se os osjećaš sa takvim sadržajem, sa takvim autorima? Iskreno fascinantno mi je sada, pogotovo kada znam neurobiologiju i toga. Jer ima dosta naučnika koji su sada postali, ja ih zovem duhovni naučnici, koji kombinuju poput Lisa Miller fantastične studije. Volio bi je to ako nekad imaš prilike. Ima, ima čak vile goste na nekoliko podcast, ne znam, sa Rich Rollom, na primjer. Poslušaj njen podcast. Znači, bit ćeš fasciniran kako duhovnost priča kroz nauku, na primjer. Što je duhovnost? To je ciza, sa neke strane. <laughs> ja bih rekao da to je, da je duhovnost sa neke strane um, objašnjenje nekog, kažem, boljeg sveta jednostavnim rečnikom. Ne znam, to je nekako neka moja definicija. A ja sam duhovan. Šta znači biti duhovan? <laughs> Mislim, znaš, mi smo, mi, mi, mi smo, ne znam, ili u religiji ili tako nečemu. Duhovnost po meni znači da jednostavno imaš neku svoju istinu koju pratiš i koju na kraju propovedaš. Eto. Ne znam, je to prava definicija, a ne moja. Što misliš koji bi bio najbolji način da za završimo ovaj naš razgovor? Najbolji način. Uh -huh. Tako što ćemo kažemo ljudima zadržite fokus. Zadržite fokus. Ka tome. Onako kako je rekla tvoja supruga, ja, ja, to će vrlo dožotnosti u meni, u mojoj glavi. Znači ona nije ni jedan podcast pogledala do sada. <laughs> na kraju ću, ne, bude mi pozvao s toto epizodu, ona će biti gost na stoto epizodu. Ja bi baš znači, voleo, ja bi baš volio da, ja bi volio da radim sa njom epizodu, znači vidim kako mm. je to, znači, meni je to fascinantno. Mislim, nešto ako najbolje. Imaj namjeru, kreira neki plan, preduzmi konstantnu akciju, zadrži fokus. Ali osim tog dijela života, postizanja ciljeva, postoji drugi mm -hmm. dio života. Uživanje u procesu. Uživanje u procesu. Da. I nekontroliranje ne proces. Okay. To je nivo kome ja težim i ja, ja ne znam koliko sam daleko od toga, nekako mi da sam poprilično daleko još od toga, ali kažem ti, moguće jer znam, znam najmanje jednu osobu znam, znam lično, koja je dostigla taj stadion i to je nevrovatan način života. Znači ja te ne opišem kakva ta osoba živi, to je nevrovatan. Super si ovakav kakav jesi. Hvala, <laughs> Hvala ti na gostovanju. Hvala tebi. Ništa ekipa, vidimo se brzo. Bok.